Malo prije mi je Razumihin rekao da još i sad okrivljujete Nikolaja i da ste ga i sami uvjeravali u njegovu krivnju. Ponestalo mi daha, pa nije dovršio. Slušao je neopisivo uzbuđeno kako se čovjek, koji ga je skroz naskroz bio prozreo, odriče sam sebe. Bojao se povjerovati i nije mu još ni vjerovao. U njegovim svejednako dvosmislenim riječima željno je tražio i vrebao što god točnije određenije. Gospodin Razumihin, uzvikne Porfiri Petrović, baš kao da se obradovao pitanju Raskonjikova, koji je dotle neprestano bio šutio. Pa njega sam se morao nekako tarasiti. Gdje je dvojice dobro, treći samo smeta. Ne radi se o gospodinu Razumihinu, on s tim nema nikakve veze. A do Juriju je bio do mene sav bljed. Ma nek ide s milim bogom, čemu da ga u ovo sad miješamo. A što se mi kolike tiče, hoćete li da znate kakav je to tip čovjek? Naime, kako ga ja shvaćam? Prvo i prvo, on je još malodobnik i nije baš kukavica, ali je nešto kao umjetnik. Zbilja, nemojte se smijati što ga ovako opisujem. Nevin je i sve oko sebe upija kao spužva. Ima srca, fantasta je i pjeva i pleše i priče tako vele, priča da ga iz drugih mjesta dolaze slušati. I u školu ide i puca će od smijeha samo ako mu prs pokažeš i pijan, pijančeva će do besvijesti. Ali ne može se reći da je pijanica, nego onako, pina mahove, kad ga časte, još je kao dijete. Tako je i onda on ukrao, a da nije ni znao da je ukrao, jer ako je sa zemlje podigao, Zar je ukrao? A znate li da je raskolnik, što više, nije ni pravi raskolnik, nego baš sektaš? U njegovoj porodici bilo i bjeguna, pa i sam je donedavno proboravio pune dvije godine na selu pod duhovnim vodstvom nekog starca, duhovnika. Sve sam ja to od Mikolke i od njegovih zarajaca doznao. Ma ne samo to, nego se htio i u pustinju povući. Spopao ga vjerski žar. Po noći se Bogu morio. Knjige starostavne čitao po cijele bogovetne noći. Petrograd je na njega snažno djelovao. Osobito ženski spol, pa i piće. Dojmljiv je. Pa je zaboravio i starca duhovnika i sve ostalo. Znam da ga je jedan umjetnik ovdje zavolio. Pa je počeo dolaziti k njemu. Ali se sad eto ovo dogodilo. I eto, prepao se. I hajde brže da se objesiš. Da pobjegne. Pa i što bi drugo kad se narodu uvriježi takav pojam o našem sudstvu? Ponekom su strašne i same priče. Osudit ćete. Tko je tome kriv? Baš ćemo vidjeti ko će li novi sud tu što izmijeniti. O, dao Bog. E pa čini se da se u zatvoru opet sjetio časne starine i Biblije se opet prihvatio. Znate li rodio ne Romaniću što nekim od njih znači patnja? To ne znači da treba nekoga patiti, nego onako, naprosto, treba patiti. Naime, prihvatiti patnju, a ako je od vlasti, još bolje. Poznavao sam svojedobno jednog sasvim mirnog zatvorenika, koji je punu godinu dana presjedio u zatvoru, čitajući neprestano po noći Bibliju, na peći čitajući i čitajući, sve dok mu nije sasvim opet pamet se pobunio, pa je šista mira iščupao ciglu i bacio je na starješinu, iako mu je ovaj nije bio ništa nažao učinio. Ali kako je bacio, navlaš je promašio za čitav aršin, da mu ne bi slučajno naudio. E, a zna se kakva kazna čeka zatvorenika, koji se oružen suprostavi starješinom, prihvatio dakle patnju. E pa, zato i sad sve mislim da Mikolka želi prihvatiti patnju ili tako nešto. To znam pouzdano na temelju činjenica. Samo što on ne zna da ja znam. Što zar, zar mislite da možda takvim svijetom ne može biti fantasta? Ima ih koliko god hoćete. Onaj duhovnik sad opet počeo utjecati na njega. Pogotovo ga se sjetio od kako je omču bio nabacio sebe oko vrata. Ali u ostalom, i sam će mi sve ispovijediti. Doći će on već. Mislite da neće? Čekajte malo. Otvorit će on još dušu. Sve čekam da dođe i počne poricati svaki iskaz. Zavolio sam tog Mikolku i pomno ga proučavam. I šta mislite? Na neka mi je pitanja vrlo razložio i odgovarao. Očito je pribavio potrebne podatke. Dobro se pripremio. Ali na neka druga pitanja ne zna ni beknuti. Pojma nema. Ne zna. Ali i ne sluti da ne zna. Ne, dragi moj rodione Romaniću. Nije Mikolka ništa kriv. Posredi je fantastično, mračno nedjelo. Suvremeno nedjelo. Slučaj našeg doba kad se smutio ljudsko srce kad je citira frazu da proljeva krv, osvježava. Kad se propovjeda da je sav život u konforu, posredi su knjiške sanjarije, posredi je srce raspaljeno teorijom. Tu se može zapaziti odlučnost da se poduzme prvi korak. Ali odlučnost posebne vrste odlučio se, ali kao da se zbrda surovao ili sa zvonika skočio, pa kao da i nije došao svojim nagonom nego da izvrši zločin vrate za sobom zaboravio zatvoriti a ubio je dvije ženske osobe po nekoj teoriji svojoj ubio je ali ni novce nije uzeo a ono što je stigao da ugrabi spremio je pod kamen i nije mu bilo dosta ono što je pretrpio dok je čambio za vratima dok su izvana obijali vrata zvonjkali ne nego još poslije dolazi u prazan stan, napola u bunilu, da se prisjeti tog zvonkanja. Prohtio mu se sad opet osjetiti jezu možda. Pa dobro, recimo da je to bio u bolesti, ali evo još nešto, ubio je, a sam sebe i dalje smatra za poštena čovjeka. Ljude prezire, ponašao se kao kakav anđeo. Fama, kakav Mikolka, Dragoviću moj, rodio ne Romaniću. Nije Mikolka tu ništa kriv. Ove posljednje riječi, nakon svega onoga što je bilo prije i što je izgovorio, a što je bilo vrlo nalik na odricanje, bijahu suviše neočekivani. Raskodnikov sav uzdrhti, kao da ga nešto presjeklo. Pa tko je onda ubio? Neodoli da ne upita, jedva dišući. Porfiri Petrović se čak zabaci na naslan stolca. Baš kao da je i njega to pitanje prenerazilo i začudilo. Kako tko je ubio? Ponovi. Baš kao da ne vjerujem svojim ušima. Pa vi ste ubili, rodio je Romaniću. Vi ste ih ubili. Doda gotovo šaptom. Duboko uvjerenim glasom. Raskoljnikov skoči s ležaja. Postoja nekoliko sekunda, i opet sjede, a da nije ni iz izustio. Sitni grčevi preletješemo odjednom preko cijelog lica. Opet vam usna, kao i onda, podrhtava, promrmlja Porfiri Petrović, čak nekako samjelosno. Čini mi se, rodio ne Romaniću, da me niste dobro razumjeli, na doda nakon kraće šutnje, pa ste se valjda zato toliko iznenadili, a ja sam baš zato i došao da vam sve kažem i da sve skupa izvedemo na čistac. Nisam ih ja ubio, prošapče Raskonjikov. Baš kao prestrašena mala djeca kad ih uhvate na dijelu. Jeste, vi ste ih ubili Rodione Romaniću. Vi, molim lijepo, i nitko drugi. Prošapče Porfiri strogo i uvjereno. Obojica ušutješe i šutnja potraje upravo neobično dugo, desetak minuta. Raskonjikov se nalaktio na stol i šutke mrsio prstima kosu. Porfiri Petrović je dotle mirno sjedio i čekao. Na jednom Raskonjikov prezirno pogleda porfirije Opet vi po starom, Porfiri Petroviću. Opet one vaše metode. Kako vam već to nije dojadilo? Eh, Manite se, što će mi sad tu neke metode? Drugo bi nešto bilo kad bi ovdje sad bila svjedoka, ali eto, šapućemo ovdje u četiri oka. I sami vidite da nisam došao do vas da vas gonim i lovim kao zeca. Priznali vi ili ne priznali, meni u ovom trenutku sve jedno. Što se mene tiče, ja sam o tome uvjeren i bez vašeg priznanja. Pa zašto ste onda došli kad je tako? Srdite ga zapita Raskonjiko. Ponovno vas pitam kao i onda. Zašto me ne uhapsite ako mislite da sam kriv? A to vi mene pitate. Odgovorit ću vam po točkama. Prvo, ne ide mi u račun da vas odmah uhapsim. Kako vam ne ide na račun? Ako ste uvjereni, onda morate. E pa što onda što sam uvjeren? Sve tu su to za sad samo moja nagađanja. I zašto da vam lijepo dam odmor? Znate i sami da je tako, kad to tražite. Da vam ja, na primjer, dovedem onog krznara, pa da mu vi kažete, jesi li ti pijan ili šta ti je? Tko je mene vidio s tobom? Ja sam naprosto mislio da si ti neki pijanac. I bio si pijan. E pa, što da vam onda na to kažem? Pogotovo što je vaš iskaz i vjerodostojniji od njegova, jer bi se njegov iskaz sastojao od same psihologije. Što njegovoj njušci čak ne bi ni pristajalo a vi biste pogodili ravnu metu. Jer ta ništarija ljuta pijanica i to svi dobro znaju. Pa i sam sa vas otvoreno već više puta priznao da je ta psihologija batina sa dva kraja i da bi taj vaš drugi kraj bio čak i deblji i kudikamo vjerodostojni i da ništa drugo nemam za sad protiv vas. I premda ću vas ipak strpati u zatvor, pa, pa evo, čak sam i došao, što nije uopće lijepo da vam sve ovo unaprijed kažem. Ipak sam otvoreno velim, što isto tako nije lijepo, da mi to ide na račun. E, a drugo, došao sam vam zato, da, da, a drugo, Raskonjikov je sve jednako teško disa. Zato što mislim, kao što sam već malo prije rekao, da vam dugujem objašnjenje. Ne bih bilo i ne bih htio da me smatrate za nekog zlotvora, pogotovo zato što sam vam iskreno naklonjen vjerovao ili ne. I zbog toga sam treće došao k vama da vam otvoreno i direktno predložim da se sami prijavite to će vam biti neusporedivo probitačnije. Pa i mene isto tako. Jer ću skinuti brigu s vrata. E pa, je li ovo pošteno od mene ili nije? Raskonjikov porazmisli na trenutak. Čujte, Porfiri Petroviću. I sami kažete da je sve to puka psihologija. A sad ste zabrazdili u matematiku. A što ćemo ako se vi sad varate? Ne, Rodion Romaniću. Ne varam se, imam takvu jednu tricu u rukama. Tu sam tricu baš neki dan otkrio, sam ju je Bog poslao. Kakvu tricu? Neću vam reći kakvu rodio ne Romaniću. Pa inače nema više prava da se dalje skanjiva. Strpat ću vas u zatvor. A vi dobro promislite, meni je sad već sasvim svejedno. Pa mi je dakle samo do vas stalo. Biće vam bolje tako. Boga mi, rodio ne Romaniću. Raskonjikov se pakosno osmijehne. E pa, ovo više nije samo smiješno, ovo je već i besravno. Pa dobro, sve da i jesam kriv, što nipošto ne kažem, iz kojeg bi se razloga prijavio vama, kada i sami kažete da bih tamo kod vas došao na odmor? Eh, rodio ne Romaniću, nemojte baš vjerovati svemu što kažem. Možda to i neće biti baš pravi odmor, jer to je ipak samo teorija i to je još moja teorija. A kako sam ja za vas takav autoritet, možda još i sad koje šta tajim od vas. Neću vam valjda ipak sve lijepo izložiti kao na dlanu. A što se tiče onog drugog, kakva će vam biti korist od toga? Znate valjda koliko će vam zbog toga smanjiti kaznu. Jer kad ćete se vi u tom slučaju prijaviti i u kojem trenutku, uzmite samo tu obzir. Kad je već onaj drugi primio zločin na svoju dušu, i sve do kraja zamrsio, a ja ću vam evo, kune vam se samim Bogom, sve tamo tako udesiti i prikazati da će vaša prijava doći sasvim neočekivano. Svu ćemo ovu psihologiju sasvim odbaciti. Sve ću sumnje na vas pretvoriti u prah i pepeo, tako da će vaš zločin biti prikazan kao nekakvo pomračenje uma, kao što je iskreno govoreći i bilo. Ja sam pošten čovjek rodio na Romaniću i održat ću riječ. Raskonjikov je turobno šutio i ponikao glavom. Dugo je razmišljao i napokon se opet osmijeh. Ali mu je sad već osmijeh bio blag i turoban. Ma ne treba, reče kao da ništa ne više ne krije od porfirije. Ne vrijedi, ne treba meni tog vašeg smanjenja kazni. Eto, toga sam se još i bojao. Usklihnje porfiri, gorljivo i nekako preko volje. Eto, toga sam se baš bojao, da vam ne treba našeg smanjenja kazne. Raskodnikov ga pogleda turovno i značajno. Eh, nemojte podsjednjivati život, nastavi Porfiri. Ima ga još mnogo pred vama. Kako vam ne treba smanjenje kazne? Kako vam ne treba? Što ste vi nestrpljiv čovjek? Čega još ima mnogo predavno? Života kakav ste vi mi to uopće prorok? Zar možda mnogo znate? Tražite i naći ćete. Možda vas je baš tu Bog je čekao, pa nećete do nositi okove. Smanjit će mi kaznu, nasmije se raskonjiko. A što? Da se niste uplašili malograđanske sramote? Možda biti da ste se i uplašili, a da ni sami ne znate. Još ste mladi, pa ipak ne bi trebalo da se bojite ili da se stidite što ćete se prijaviti. Eh, baš me briga, prošapče Raskoljnikov prezirno i gadljivo, kao da mu se ne da ni govoriti. Opet je već bio ustao, baš kao da kani nekamo izaći, ali opet sjede, očito obuzet očajem. Da, da, baš vas briga, nemate više povjerenja, pa mislite da vam u lice laskam. A zar ste se, Bog zna, što do sad proživjeli Zar mnogo toga znate? Izmislio čovjek teoriju, pa se stidi što je strah strahirao. Što se skupa nije ispalo nimalo originalno? Ispalo je gadno, to je istina. Ali vi svejedno niste beznadan gad. Niste ni pošto takav gad. Bar niste dugo zavaravali sami sebe. Odmah ste išli do kraja. Znate što ja mislim o vama? Ja mislim da ste vi jedan od onih kojima možeš i utrabu vaditi, a koji će dalje gledati mučitelje i smješkajući se. Samo ako nađu vjeru, jer je Bog. E pa, nađite ih i poživjet ćete. Ponajprije, već je odavno trebalo da promijenite zrak. Pa i patnja je dobra. Patite malo. Možda i Mikolka ima pravo što želi patiti. Znam da ne vjerujete u to, ali nemojte previše mudrovati. Odajte se slobodno životu. Bez razmišljanja. Ne bojte se. Iznije će vas ravno na obalu i na noge vas usoviti. Na koju obalu? A šta ja znam? Samo vjerujem da ćete još dugo poživjeti. Znam da vam ove moje riječi sad zvuče kao prodika, koju sam naučio na pamet. Ali možda ćete ih poslije setiti možda će vam jednom dobro doći. Radi toga vam ih govorim. Sva je sreća što ste samo babu ubili. A da ste izmislili neku drugu teoriju, možda biste učinili nešto što bi bilo još milijun puta gadnije. Možda još treba i da Bogu zahvalite, što znate. Možda vas Bog za nešto čuva, nego budite hrabri. Nemojte se toliko bojati. Prepali ste velikog čina pred kojim ste se našli. E, tu je već sramota bojati se. Kad ste već učinili takav korak, onda se dobro držite. Tako i pravda zahtjeva. Pa udovoljite pravdi. Znam da ne vjerujete u takve stvari, ali tako mi Boga, život će vas iznijeti na obalu. Poslije ćete ga i sami zavoljeti. Sad vam samo zraka treba. Zrak. Zrak. Raskonjikov čak protrne od njegovih riječi. A tko ste vi, Uzvikne, kad ste opet vi prorok. S kakve mi to visine uzvišenog mira izričete ta premudra proročanstva? Tko sam ja? Ja sam čovjek koji je na kraju puta i ništa više. Čovjek koji možda osjeća i su osjeća, koji možda i ponešto zna, ali je na samom kraju puta, a vi ste nešto drugo. Pred vama je život, tko zna, možda će vam i život u vjetar proći i ništa od svega neće biti. Pa što onda što ćete prijeći u drugu kategoriju ljudi? Nećete valjda žaliti za konforom s tim svojim srcem? Pa što onda što vas možda dugo, vrlo dugo nitko neće vidjeti? Nije stvar u vreme, nego u vama samo. Postanite sunce, pa će vas svi vidjeti. Sunce treba nada sve da bude sunce. Što se opet smješkate? Je li zato što govorim kao Schiller? I kladio bi se da mislite kako vam sad laska? Pa šta? Možda vam zbilje je laska. Nemojte vi meni, rodio na Romaniću, baš na riječ vjerovati. Nemojte mi čak Boga mi nikad potpuno vjerovati, jer takve sam vam naravi. Priznajem, samo znate što ću dodati. Koliko sam nepošten, a koliko pošten, možda vaš i sam prosudiš. Kad me kanite uhapsiti? Pa mogu vas pustiti još dan i pol, dva, da se prošetate. Razmislite malo, Dragoviću moj. Pomolite se Bogu. To je u vašem interesu. Boga mi, kad vam kaže. A što ako pobjegnem? Zapita Raskonjikov, smješkajući se nekako čudno. Nećete. Nećete vi pobjeći. Seljak bi pobjegao. Pobjegao bi neki pomodni vjerski sektaš. Slugan tuđih misli jer njemu je dosta da mu pokažete vršak prsta kao mornaričkom znastavniku Dirki, pa da povjeruje u što god hoće do kraja života. A vi sad više ne vjerujete u svoju teoriju, pa s čime da onda pobjegnete? I što biste s time dobili? Na bijegu je gadno i teško. A vama nada sve treba života i određen položaj. I zraka koji će vam odgovarati. A zar bih vam onaj zrak odgovarao? Ako pobjegnete, sami ćete se vratiti. Ne možete vi bez nas. A kad vam bacim u zatvor pa odlažete u njemu mjesec dana, dva mjeseca, tri mjeseca, onda ćete se na jednom upamtite ove moje riječi, sami prijaviti. Jedva ćete dočekati da priznate krivnju. Možda ćete i sami se iznenaditi. Još sad prije toga nećete znati da ćete sami priznati krivnju. Čak sam evo uvjeren da ćete naumiti da prihvatite patnju. Ne morate mi sad vjerovati na riječ, ali ćete i sami na to nadoći. Jer patnja vam je rodio Neromaniću nešto veliko. Nemojte sad gledati na to što sam se ja ovako ugojio. Nije važno. Sve jednako znam. Nemojte se tome smijati. Patnja ima svoj smisao. Milkolka je to u pravu. Nećete vi pobjeći rodio Neromaniću. Raskonjikov ustane i uze kapu. Porfiri Petrović također ustane. Spremate se u šetnju. Biće lijepa večer. Samo da ne bude oluje. A u ostalom, bilo bi bolje da malo zahladi. I on se maši kap. Pazite, molim vas, Porfirije Petroviću, da ne uvratite možda sebi u glavu, da sam vam ja danas što priznao, reče Raskonjikov osorno i tvrdokorno. Vi ste čudan svat, i slušao sam vas iz puke radoznalosti, ali ništa vam nisam priznao. Upamtite to. Ma znam već. Upamtit ću. Glega, samo kako se trese. Budite bez brige, Dragoviću moj. Neka bude po vašem. Prošetajte se još malo, ali ne valja se ni previše šetati. U svakom slučaju, još jednu malu molbu na vas. Doda malo tiše. Malo je škakljiva, ali je i važna ako naime za svaki slučaj u što doduše ne vjerujem i mislim da niste kadri to učiniti ako vam slučajno ma onako govorim vam zbilja za svaki slučaj dođe želja u ovih četrdesetak pedesetak sati da svršite sa svime tim nekako drugačije na neki čudnovat način da dignete recimo ruku na sebe besmislena pretpostavka ali valjda ćete mi ipak oprostiti Onda ostavite za sobom jedno kratko, ali jasno pisamce. Onako, dva redka, svega dva redka, ali i kamen spomenite, bit će plamenitiji. Želim vam još dobrih misli i lijepih dijela. Porfiri izađe nekako pognut, izbjegavajući da pogleda Raskojnjikova. raskonjikov priđe prozoru i pričeka, srdito i nestrpljivo, koliko je mislio da treba Porfiriju da iziđe na ulicu i malo poodmakne zatim brže izađe i sami iz sobe. Pohita do Svidrigajlova. Nije ni sam znao o čemu sve može nadati se od tog čovjeka, ali je taj čovjek imao neku tajanstvenost, neku tajanstvenu vlast nad njim. Kad je to na jednom spoznao, nije više imao mira. A sad je došlo i vrijeme da porazgovaraju. Putem ga je najviše mučilo jedno pitanje. Je li svidrigajlov bio kod porfirije? Koliko je on mogao prosuditi, nije bio. Čak bi se zakleo da nije. Razmišljao i dalje. Prisjetio se cijelog porfirijeva posjeta i zaključio, ne, nije bio. Da kako da nije bio. Ali, ako još nije bio, hoće li otići do porfirija ili neće? Zasad mu se činilo da neće. Zašto? Ni to ne bih znao objasniti. A i kad bih mogao, ne bih razbijao sebi time glavu. Sve ga je to mučilo. A u isto vrijeme, kao da mu i nije bilo stalo do toga. Možda mu nitko ne bi povjerovao. Ali se on začudno, nekako slab i rastresen i brinuo se za svoju neposrednu skorašnju sudbinu. Mučilo ga je im nešto drugo. Kod i kamo važnije, izvanredno važno. Nešto što se isto tako ticalo njega samog ili nikog drugog, ali nešto drugo, ono glavno. Osim toga, osjećao je beskrajnu duševnu zamrsnost. Iako mu je um toga dana radio bolje nego svih posljednjih dana, a je li i vrijedilo sada, nakon svega što se zbilo, nastojati da savlada sve te njegove bljedne zapreke. Je li vrijedilo primjerice nastojati oko toga da Svidrigajlov ne ode do Porfirija, proučavati raspitivati se, tratiti vrijeme na nekog tamo Svidrigajlova. O, kako mu je sve to dojadilo. Pa ipak je dalje hita do Svidrigajlova, da se nije ipak možda nadao da od njega sazna nešto novo. Da vidi u kakvom svjetlu, da pogleda bilo kakvi izlaz. Ljudi se i za slanku hvataju. Da to usud ili kakav nagon ne sastavljaju njih dvojicu. A možda je posredi samo umor, očaj, možda mu i ne treba Svidrigajlov, nego netko drugi. A Svidrigajlov se samo slučajno tu našao. Sonja. Ali zašto bih išao k Sonji? Da je opet moli da plaće nad njim. Pa i zazirao je nekako od Sonje. Sonja je bila ličenje nesmiljene osude. Neopozive odluke morao je birati između dva puta njegova i njezina pogotovo u ovom trenutku ne bih bio kadar je vidjeti pa zar neće biti bolje ispipati svidrigajlova što je posrijedi i mora priznati sam sebi da mu je taj čovjek zaista već podavno radi nečega potreban pa ipak što može među njima biti zajedničko čak ni u zločinu ne bih mogla biti slični. Osim toga, taj čovjek vrlo neugodan. Očito skroz naskroz pokvaren. Svakako lukav i podmukao. Možda je i vrlo opak. O njemu se svašta priča. Pobrinuo se do duše za djecu Katerine Ivanovne, ali tko zna radi čega i što sve to znači. Taj čovjek vječito ima neke svoje planove i nakane još je jedna misa od tih dana, neprestance je vrzmala raskodnikovu po glavi i strašno ga uznamiravala, premda ju je čak nastojao odagnati od sebe. Toliko je mu je bila na teret. Pokad kad je mislio, Svidrigajlov je neprestano vrtio oko njega, pa i sad se vrti. Svidrigajlov je otkrio njegovu tajnu. Svidrigajlov je nešto snovao protiv Dunje. A što ako i sad snuje? Gotovo je pouzdano mogao da to potvrdi. A što ako sad, pošto je otkrio njegovu tajnu i na taj način zadobio vlast nad njim, poželi da se posluži njome kao oružen protiv Dunje? Taga je pomisao gdje kad mučila, čak i u snu, ali već mu je prvi put bila isto onako jasna, u svijesti, kao i sad dok ide k Svidriglajlovu već je i sama ta pomisao izazivalo njemu sumornu jarost. Ponajprije, ako je tako, onda se sve mijenja. Čak i u njegovu položaju morat će odmah odati svoju tajnu Dunječki. Morat će možda žrtvovati samog sebe da bi odvratio Dunječku. Od kakva neoprezna korak. A pismo? jutros je Dunja primila nekakvo pismo. Od koga bi u Petrogradu mogla ona primati pisma? Da nije odlužina. Ondje je do duše na straži Razumihin, ali Razumihin ništa ne zna. Možda će se morati povjeriti i Razumihin. Raskonjikov je nevoljko pomislio na to. Bilo kako mu drago, treba što prije porazgovarati sa Sedrigajlovom, zaključi najpost. Tu neće, Bogu hvala, biti toliko potrebne potankosti koliko sama bit, ali samo, samo ako je kadar, ako Cvidrigajlov sprema nešto protiv Dunje, onda Raskonjikov se bio je toliko umorio da sve to vrijeme za cijeli taj mjesec, da više nije znao drugačije odgovarati na takva pitanja, nego ovako, onda ću ga ubiti, pomisli, pomisli to obuzet hladnim očajem. Tegoban mu osjećaj stegao srce. Zastao je nasred ulice i počeo se osvrtati za sobom. Kojim to putem ide? I kuda je to zašao? Bio je na prospektu, 30-40 koraka od Sijenskog trga, preko kojeg je već bio prošao. Na cijelom prvom katu kuća s lijeve strane protezala se gostionica. Svi su prozori bili širom otvoreni. Sudeći po prilikama što su primicale pored prozora, gostionica je bila dupkom puna. Iz dvorane se orila pjesma. Razlijegala svirka klarineta i violine i grmio talambas dopiralo je žensko pocikavanje. Već se htio krenuti da se vrati, ne znajući ni sam zašto je skrenuo. Kad na jednom, kroz jedan od krajnjih otvorenih prozora gostionice, spazi Svitrigajlova kako sjedi za stoličem do samog prozora s lulom u zubima. To ga strašno, upravno užasno prenerazi. Svidrigajlo ga šutke motrio i mjerio pogledom i što je također umah prenerazilo raskonjikovam kao da je baš htio ustati da kriomice ode prije nego što ga ovaj potonju opazi. Raskonjikov se odmah napravi kao da ga nije primijetio i kao da zamišljeno gleda nekama u stranu, a zapravo ga je i dalje motrio krajičkom oka. Srce mu je nemerno lupalo, tako je Svidrigajlov očito ne želi da ga on opazi. Izvadio je iz usta lulu i već se htio sakriti, ali ga je podigao i odmaknuo stolu. Nedom zapazi da se Raskoljnikov vidi i promatra. Među njima se zbilo nešto slično na sceni kad je Svidrigajlov prvi put došao ka Raskoljnikov. Tuk je Raskoljnikov spavao, na Svidrigajlovljevu se licu pojavio lupeški osmijeh kojim se sve više širi. I jedan i drugi su znali da vide i da promatraju jedan drugog. Na posljedku Svidrigajlov prasne ugrohvatan smije. Dede, uđite samo ako želite. Evo me, vikne kroz prozor. Raskonjikov se popio u gostionicu. Našao je se Drigajlova u majušnoj stražnoj sobi, koja je imala samo jedan prozor i nalazila se u samu dvoranu, u kojoj su za dvadesetak stoliča pili čaj trgovci, i činovnici i mnoštvo koje kakvih ljudi, uz ciku dozla boga lošak pjevaškog zbora. Od nekud je dopirala lupala biljarska kugla. Na stoliču ispred Svidrigajlova stajala je načeta butelja šampanjca i čaša pola puna vina. U sobici su još bili dječak koji je svirao na malom verglu i jedra, rumena djevojka u zadignutoj prugastoj suknji, s tirolskim šeširićem ukrašen vrpcama na glavi. Tjevačica u svojih osamnaest godina, koja je nemareći za pjevanje zbora u susjednoj sobi, pjevala u spratnju vergla, prilično promuklim, kontra altom nekakvu prostačku pjesmicu. A sad dosta, prekine Svidrigajlov kad uđe Raskonjikov. Djevojka odmah umukne i ostane stajati smjerno nešto očekujući. Svoju bezobraznu pjesmicu također bila pjevala s nekakvim ozbiljnim i smjernim izrazom na licu. Hej, Filipe, donesi čašu, vikne Svidrigajlov. Neću ja vina, reći Raskonjikov. Kako vas volja, ali ovo nije za vas. Pi Katja. Danas te više neću trebati. Možeš ići. Natoči još punu čašu vina i metna na stol žučkasku novčanicu. Katja popije čašu na duša. Onda kako piju žene, to jest ne čašu od usta. U dvadesetak gutljaja uze novčanicu, poljubi Svidrigajlovu ruku koju je on sam ozbiljno pružio, pa iziđe iz sobe a za njom se otklati i dječak s verglom. Oba dvoje su bili pozvani s ulice. Svidrigajlov nije još ni tjedan dana boravio u Petrogradu, a već je sve oko njega bilo nekako uređeno na patrijarhalan način. Konobar Filip mu je također već bio dobar znanac i vladao se prema njemu servilno. Zaključava je vrata što se vodilo u dvoranu. Svidrigajlov je u toj sobi bio kao kod kuće i provodio je možda u njoj i po cijele danu. Gostionica je bila prljava i bijedna, čak ispod prosjeka. Pošto sam bio od vas počeo je skojnikov, ali ne znam ni sam, na jednom sam skrenuo sa Sijenskog trga. Inače nikad ovamo ne zalazim i ne svraćam. Uvijek sa Sijenskog trga skrećem desno, pa mi put vodi sve ovuda. Ali tek što sam skrenuo, eto vas. Čudno. Što odmah ne kažete pravo čudo. Zato što je možda samo slučaj. Eto kakav je čudan taj svijet. Prasne se u smijeh. Neće priznati čak ni onda kad u sebi vjeruju u čudo. Eto, i sami ste sad rekli da je to možda bio samo slučaj. A ne možete ni zamisliti, rodio ne Romaniću, kakve sve ovdje kukavice kad je u pitanju vlastito mišljenje. Ne mislim sad na vas. Vi imate vlastito mišljenje i ne zazirete od njega. Upravo ste time i privukli moju radoznalost. Ničim drugim. Pa vada i to dosta. Svidrigajlov je očito bio uzbuđen, ali jedva primijetio. Popio je bio svega pola čaše vina. Čini mi se da ste bili došli do mene prije nego što ste doznali da bih ja bio kadar imati ono što nazivate vlastitim mišljenjem, pripomene Raskonjikov. E pa, onda je bilo nešto drugo. Svak ide svojim putem, a što se ti, tiče tog čuda, Moram vam reći da mi se čini da se ova dva, tri posljednja dana prespavali. Samo sam vam rekao za ovu gostionicu. I nije nikako čudo što se došli ravno ovamo. Kazao sam vam kako ćete doći ovamo, gdje ova gostionica i u kojem vrijeme možete ovdje naći. Sjećate li se toga? Zaboravio sam, odgovorio čudu Raskonjiko. Vjerujem vam. A dva puta sam vam rekao, adresa vam se mehanički utisnula u pamćenje pa isvratili ste sad ovamo mehanički, ali točno po adresi, a da ni sami to niste znali. Ni onda kad sam vam govorio, nisam se nadao da ste mi shvatili. Previše se odajete rodione Romaniću. I još nešto. Uvjeren sam da u Petrogradu ima mnogo ljudi koji u hodu razgovaraju sami sa sobom. Ovo je grad sumanuta svijeta. Kad bih nas bila razvijena znanost, u Petrogradu bi medicinari bili i pravnici. I filozofi mogli obavljati zaista dragocjena istraživanja. Svaki u svojoj struci. Malo se gdje kad može naći toliko mračnih, snažnih i čudnih utjecaja na ljudsku dušu kao u Petrogradu. Koliko znače samo klimatski utjecaj. A ovo je administrativni centar cijele Rusije i njegov se karakter mora odraziti na svemu. Ali nije sad o tome riječ nego o tome da sam vas već nekoliko puta promatrao iz prikrajka. Kad izlazite iz kuće, još držite glavu uspravno. I za dvadeseta koraka već ste pognuli glavu i ruke zabacili za leđa. Gledate, ali očito ništa ne vidite. Ne vidite ni pred sobom, ni sa strane. Na posljedku počinjete mitati uslama i razgovarati sa samim sobom. Ponekad isprožite ruku i deklamirate a na kraju stanete nasred puta i dugo tako stojite. To nikako ne valja, molim lijepo. Možda vas još kogod osim mene promatra, a to već ne bi bilo dobro. Meni u svemu tvome i ja vas ne mogu sam izlijeđeti, ali me valjda ipak razumijete. A vi znate da me pratite, upita ga Raskonjikov motrči ga ispitljiv. Ne, ništa ja ne znam. Odgovori Svidrigajlov kao da se čudi. E pa, onda da ostavimo mene na miru. Promrsi raskodnikov i namrgodi se. Dobro, ostavit ćemo vas na miru. Recite mi radije ako dolazite ovamo piti i ako ste mi dva puta rekli da ovamo dođem, zašto ste onda malo prije dok sam gledao s ulice kroz prozor htjeli sakriti i otići? To sam vrlo dobro opazio. A zašto ste vi onda kad sam ja stajao kod vas na pragu ležali na svom ležaju sklopljenih očiju i pravili se da spavate, iako uopće niste spavali. To sam ja vrlo dobro opazio. Mogao sam imati nekih svojih razloga. I sami znate, i ja sam mogao imati nekih svojih razloga, iako nećete doznati od mene. Raskonjikov se nasloni desnim laktom na stol, podupre prstima desne ruke bradu i zagleda se u Svidrigajlova. Promatrao mu je časak lice kojega se i prije snažno doimalo. Bilo je to nekako čudno lice, nalik na masku, bijelo, rumeno, rumenih, skrletnih usana. Svjetlo-plave brade, još prilično bujne svjetle kose, oči mu bile nekako suviše plave, a njegov pogled nekako suviše težak i ukočen. Bilo je nečeg strašnog i odbojnog na tom lijepom i s obzirom na godine izvanrednom mladolikom licu. Odjeća je na Svidrigajlovu bila pomodna, ljetna, lagana, a napos se gizda gizdao košuljama. Na prstu je nosio golem prsten s dragim kamenom. Pa neću se vajda još i s vama natezati. Na jednom će obuzet grozničavim nesrpljenjem, da izvede sve odmah na čistac. Iako ste vi možda za mene i najopasniji čovjek, ako mi baš želite nauditi, neću više da se izmotavam pred vama. Odmah ću vam sad pokazati da ne marim koliko za sebe, koliko vjerojatno mislite. Znajte dakle da sam vam došao otvoreno reći. Ako i dalje imate neke namjere prema mojoj sestri i ako radi toga kanite iskoristiti nešto od onoga što ste otkrili u posljednje vrijeme, da ću vas ubiti prije nego što me strpate u zadvor. Možete se pouzdati u moje riječi. Znati sami da ću biti kadar da je održim. Drugo, ako mi kažete što god kazati, meni se sve ovo vrijeme činilo kao da hoćete da mi nešto kažete, onda kazujte to što prije jer je vrijeme dragocijeno, možda će već uskoro biti kasno. Ama, kuda ste vi to tako žurite? Upita ga Svidrigajlov, modrči ga radoznal. Svak ide svojim putem, otrese se Raskonjikov sumorno i nestrpljivo. Sami ste me malo prije pozvali na otvorenost, a već na prvo pitanje nećete da mi odgovorite pripomene Svidrigajlov smješkajući se. Vama se sve čini da ja imam nekakve zle namjere, pa me zato i motrete tako sumnjičavo, ali to je u vašem položaju sasvim razumljivo. Međutim, koliko god želim da se zbližem s vama, ipak se neću potruditi da vas uvjeravam u protivno. Nije Boga mi vrijeme i vrijedno trudno. A ni sam nisam imao namjere razgovarati s vama o bilo čemu posebno. A što sam vam onda bio toliko potreban, Ipak ste oblijetali oko mene. Pa naprosto ste zanimljiva osoba za promatranje. Privukla me fantastičnog vašeg položaja. Eto, to je ono. Osim toga, brat ste osobe koja me neobično zanimala. I najposlije, od te sam iste osobe sve jednako strašno mnogo i često slušao o vama. Pa sam po tome zaključio da imate velik utjecaj na nju. Pa zar je to malo? Inače, Moram priznati da je vaše pitanje vrlo složeno i da mi je teško odgovoriti na njega. Jer eto, na primjer, sad niste došli do mene samo poslom, nego i doznate što god novo. Nije li tako? Nije li tako? Navaljivaše se Drigajlov, lupeški se smijući. E pa, onda možete zamisliti da sam i ja, kad sam dolazio ovamo, još u laku računa upravo na vas, da ćete vi meni reći što god novo, i da ću se moći okoristiti nečim od vas. Eto vidite kako smo razvojica bogati. Čime biste se to mogli okoristiti? Ma što da vam kažem? Što ja znam čime? Vidite li vi u kakvoj bijednoj gostionici cijelo vrijeme sjedim i uživam u tome? Naime, nije da uživam, nego onako, mora čovjek ipak negdje sjediti. Pa eto, uzmimo recimo onu sirotu Katju. Jeste li je vidjeli? Dobro, još recimo da sam Kakva izjelica, gurman klupski, ali eto vidite i sami koliko mogu pojesti. Tu preprstom u kut, gdje su na stoliču u limenoj izdjelici ležali ostaci groznog bifteka s krompirom. Zbilja, jeste li ručali? Ja sam samo ono prizalogajio i neću više. Vina, na primjer, uopće ne pijem. Osim šampanjca, nikakvog drugog, pa i šampanja za cijelu večer samo čašu a čak bi i onda glava boli. Ovo sam sad naručio da se malo podkrijepim jer sam se spremao nekamo, pa sam nekako posebno raspoložen. Zato sam se malo prije i sakrio kako kakav školarac jer sam pomislio da ćete mi smetati, ali čini mi se izvadi sat. Da mogu ostati s vama još oko sat vremena. Sad je četiri i pol. Vjerujte mi da bih volio biti bilo šta. Recimo, vlastelin ili otac ili ulan, fotograf, novinar. Ali eto, nisam ništa. Nemam nikakve specijalnosti. Ponekad mi je čak i dosadno. Zbilja sam mislio da ćete mi reći nešto novo. a tko ste vi i zašto ste ovamo doputovali? Tko sam ja? Pa znate, Plemić služio dvije godine u konjici, pa se onda ovuda po Petrogradu smucao pa se oženio Marfom Petrovnom i živio na selu. Eto, eto vam cijela moja biografija. Čini mi se da ste i kartaš? Nisam. Ma kakav kartaš? Varalica na kartama nije kartaš. Varali ste na kartama? Jesam. Varao sam. A jesu li vas tukli? Bilo je toga. A što? Pa valjda ste mogli koga izazvati na dvoboj. Ipak je to neka razbibriga. Neću da se sporim s vama, a i nisam vičan filozofiran. Moram vam priznati da sam ovamo doputovao više radi žena. Tek što ste pokopali Marfu Petrovu? Pa da, osmehne se svidrigajlo, pokazujući otvorenost koja razoružava sugovornika. Pa šta onda? Čini mi se da vi mislite da je ovo ružno ovako govoriti o ženama. To jest, mislim li ili ne mislim da je razvrt ružan? Razvrat? Kuda ste vi to odmah zapjeli? Uostalom, idemo redom. Najprije ću vam odgovoriti što mislim o ženama općenito. Raspoložen sam, znate, za časkanje. Recite mi, zašto bi se uopće suzdržavao? Zašto bi se okanio žena kad ih volim? Bar sam nečim zaokupljen. Vi ste dakle ovdje jedinom razvratu nadate. Pa što onda? Neka bude i razvrat. Razvrat pa razvrat ali drago mi je što me bar otvoreno pitate. U tom razvratu bar ima nešto postojano. Što više, zastuvano na prirodi i neovisno o fantaziji. Nešto što neprestano pali čovjeka. U krvi, kao živa žeravica. Nešto što vječito podjaruje čovjeka i što nikako ne možeš brzo ugasiti. Možda ni nakon mnogo godina. Priznajte i sami da to može čovjeka zaokupiti. Ali čemu se tu imate radovati? To je bolest i to opaka bolest. A tako vi mislite. Slažem se da je to bolest kao i sve što prevrši mjeru. A tu čovjek svakako mora prevršiti mjeru. Ali je to prvo kao jednog ovako, kao drugog onako, a drugo da kako da treba u svemu zdati mjeru i račun. Pa makar to bilo i nepošten račun, ali što možemo? Kad ne bi toga bilo, možda bi se i čovjek ustrijelio. Tko zna? Slažem se da se česti čovjek mora dosađivati. Ali ipak, zar biste vi mogli ustrijeliti? Eto ga, na. Odvrati se Trigajlov gadljivu. Molim vas, nemojte sad o tome. Doda žurno i što više bez trunke razmetanja. Što se inače izbijalo iz svega onoga što je prije toga govorio? Čak mu se je lice nekako izmijenilo. Priznajem da patim od te neoprostive bolesti i slabosti, ali što mogu? Bojim se smrti i ne volim da se o njoj govori. Znate li da sam pomalo i mistik? A, priviđa vam se Marfa Petrovna i dalje vam se priviđa. Pustite to, nemojte sad su to spominjati. U Petrogradu mi se još nije prividjela. Ma nek ide k vragu, vikne nekako srdito. Ama bolje da o tome, ali u ostalom E, nema mnogo vremena. Neću moći dugo ostati s vama. Šteta. Imao bih vam što šta kazati. A tko vas čeka? Neka žena? Da, žena. Nešto sasvim slučajno. A ne nisam vam sad htio o tome govoriti. Dobro. A zar te mrske okolnosti oko vas ne djeluju već na vas? Zar nemate snage da se obuzdate? A vi to, Bože, imate snage? iznenadili ste me sad rodione romaniću iako sam unaprijed znao da ćete tako i biti i vi meni govorite o razvratu i o estetici vi Schiller, vi idealist sve to naravno mora biti tako i trebalo bi se čuditi kad bi bilo drugačije pa ipak u stvarnosti je nekako čudno eh šteta što nemam više vremena jer ste vi svi neobično zanimljiv čovjek a da, zbilja. Volite li vi Schillera? Ja ga strašno volim. Kakav ste vi ipak razmetljivac, izvesti raskonnikov pomalo gadljiv. Ama nisam. Kad vam kažem, odgovori Svidrigajlov smijući se grohoto. A u ostalom ne poričem. Neka budem i razmetljivac. Zašto se ne bi čovjek malo i razmetao ako nikog ne vrijeđa? Sedam godina sam proživio na selu kod Marfe Petrovne. Pa mi je sad kad sam naletio na pametna čovjeka kao što ste vi, na tako pametna i zanimljiva čovjeka, duša da malo popričam. A uz to sam još i popio, evo, i pola čaše vina, i već mi je malčice udarelo u glavu. A što je najvažnije, ima nešto što me je i tekako raspoložilo, ali o tome ću radije šutjeti. Kamo ćete? Priupita na jednom preplašenosti drigajlovu. Rizkonjikovi se počeo ustajati. Bilo mu je nekako teško i zagušljivo i neugodno što je došao ovamo. Uvjerio se da je Svidrigajlov najkukavniji i najbeznačajniji zlotvor na svijetu. Hej, sjedite još malo. Ostanite, preklinjaše ga Svidrigajlov i dajte si naručite bar čaja. Ama sjedite još malo. Neću više miljati gluposti. Naime o sebi. Ispričat ću vam nešto. Eto, hoćete li da vam ispričam kako me jedna žena, da se izrazim u vašem stilu, spasavala? To će biti ujedno i odgovor na vaše pitanje, jer je ta osoba vaša sestra. Da vam ispričam, pa tako ćemo i vrijeme skratiti. Pričajte, ali se nadam da... Ma budite bez brige. Uostalom, čak i kod ovakve bijedne ništarije kao što sam ja, Avdjota Romanovna može probuditi samo najdublje poštovanje. Za znate, ma i ja sam vam u ostalom pričao o tome, poče Svidrigajlov, da sam ležao ovdje u dužničkom zatvoru zbog golema duga i bez najmanje mogućnosti da vratim dug. Nije potrebno da vam sad raspredam o tome kako me je i tada iskupila Marfa Petrovna. Znate koliko se ludo može ponekad žena zaljubiti? Bila je to poštena žena, i nimalo glupa, mada bez ikakve naobrazbe. I zamislite samo da se upravo taj ljubomorna i poštena žena udostojila nakon mnogih užasnih scena i prijekora da sklopi sa mnom neku vrstu ugovora koji smo držali za sve vrijeme našeg braka. Ona je naime bila poprilično starija od mene, a uz to je neprestano držala u ustima nekakav karanfilčić. Ja sam u duši bio tolika svinja, a opet na svoj način pošten da sam joj otvoreno rekao da joj ne mogu biti potpuno vjeran. To ju je priznanje razbijesnilo, ali joj se moja gruba otvorenost na neki način svidjela. Ne želi me dakle obmanjivati, kad mi unaprijed ka tako kaže, a za ljubomornu je ženu to najvažnije. Nakon mnogo suza sklopili smo među sobom ovakav usmeni ugovor. Prvo, da neću nikad ostaviti Marfu Petrovnu i da ću joj biti muž. Drugo, da nikad neću nikamo otići bez njene privole. Treće, da nikad neću imati stalne ljubavnice. Četvrto, zato mi Marfa Petrovna dopušta da se gdje kad ogledam sa kojom njenom služavkom. Ali samo uz njenu prešutnu privolu. Peto, Bože sačuvaj da zavolim koju ženu iz našeg staleža. Šesto, ako me slučajno, ne da Bože, obuzme kakva velika i ozbiljna strast, duža sam to povjeriti Marfi Petrovnoj. Što se tiče ovog posljednje točke, Marfa Petrovna bila je za sve vrijeme prilično mirna. Bila je to pametna žena, a o tome bi značilo i da nije mogla da me smatra za razvratnika i ženskara koji nije kadar da se ozbiljno zaljubi. Ali pametna žena i ljubomorna žena to su dva različita pojma i o tome je sva nevolja. Uostalom, da bi čovjek nepristojno sudio o nekim ljudima, treba unaprijed odbaciti neka otprije uvrijeđena gledišta i svakidašnje držanje prema ljudima i predmetima kojima nas obično okružuju. U vaš sud imam pravo uzdati se više nego bilo čiji drugi. Možda ste već što šta smiješno i besmisleno čuli o Marfi Petrovnoj. Ona je zaista imala neke vrlo smiješne navike. Ali vam otvoreno velim da se iskreno kajem što sam joj zadao nebrojne jade. Ovo valjda biti dovoljno za sasvim pristojan nadgrobni govor. Neobično nježna supruga, neobično nježnoj suprozi. U našim sam razmiricama ponajčešće šutio i nisam se uzrujavao. A to je gentlemanstvo gotovo svakda postizalo cilj. Djelovalo je na nju, čak joj se i sviđalo. U nekim se prigodama i ponosila mnome. Ali vašu seku, ipak nije mogla podnijeti. I kako se to uopće dogodilo da se odvažila uzeti u kuću za guvernatu onako ljepoticu? Jedino tako mogu to objasniti što Marfa Petrovna bila vatrena i osjetljiva žena, pa se prosto naprosto i sama zaljubila, doslovce zaljubila u vašu seku. Pa jest lijepa. A vdjota romanov, odmah sam vrlo dobro shvatio da nešto nije tu u redu. I što mislite? Odlučio sam da je ne gledam. Međutim, avdijota Romanovna učinila je sama prvi korak. Vjerovali ili ne? A vjerujete li da je Marfa Petrovna čak dotle dotjerala da se ljutila na mene što vas da šutimo o vašoj sestri? Što posve ravnodušno slušamo njezine vječete zaljubljeničke besjede o avdijoti Romanovne. Ni sam ne znam što je htjela ali da kako da je Marfa Petrovna ispričala Vdjoti Romanovnoj sve o meni do utančine. Imala je tu nesretnu naviku da ma baš svima kazuje sve naše obiteljske tajne i da se svima neprestance na mene tuži. Pa kako onda ne bih postupila tako i pred svojom novom i divnom prijateljicom? Vjerujem da njih dvije nisu ni o čemu drugom razgovarale nego o meni. I, ne, I nema sumnje da je Abdjota Romanovna doznala sve one mračne, tajanstvene priče koje o meni kolaj. Kladio bi se da ste i vi već čuli ponešto od toga. Jesam, lužen vas je okrivio čak i za smrt jednog djedeta. Je li to istina? Molim vas, nemojte ni spominjati sve te vulgarne priče. Odvrati Svidrigajlov gadljevo i mrzovoljno. Ako vam je baš stalo do toga da doznate sve o toj besmislici, pričat ću vam jednom posebno o tome, ali i sada... Čuo sam i o nekom vašem lakaju na selu i o tome kako ste u njemu nešto skrivali. Ma prestanite, molim vas, upadnem opet Svetrigajlov, očito nestrpljivo u riječ. A da nije to na isti lakaj koji vam je nakon smrti dolazio da vam napunje lulu, sami ste mi o tome pričali. Žestio ste Raskonjikov sve više i više. Svidrigajlov pozorno pogleda Raskonjikova. Kome se učini da je u tom pogledu načas bljesnuo, poput munje, pakostan podsmijeh. Međutim, Svidrigajlov se je svladao i neobično uljudno odgovorio. Jest, to je taj isti. Vidim da i vas sve to neobično zanima, pa držim za svoju dužnost da u prvoj zgodnoj prilici udovoljim vašoj radoznalosti u svakom pogledu. Dovraga, vidim da bi se zaista još mogao nekom učiniti da neki junak iz romana prosudite i sami koliko sam onda imao zahvalnosti pokojnoj Marfi Petrovnoj za sve ono tajanstveno i zanimljivo što je napričala o meni i vašoj sestri. Ne usuđujem se suditi o dojmu, ali je sve skupa svakako išlo meni u prilog. Uza svu prirodu odvratnost koju je Avdijota Romanovna osjećala prema meni i usprko s mom svakeljašnjem smrknutom i odbojnom držanju sažalila se napokon na mene. Sažalila se na propalicu. A kad se srce djevojačko na nekog sažali, to jest za tu djevojku naravno najopasnije, onda već svakako poželi i da spasi tog čovjeka i urazumi ga i uskrsi i usmjeri na plemenite ciljeve i preporodi za nov život i djelatnost. Ma zna što sve to već ide. Odmah sam se dosjetio da mi ptičica sama leti u mrežu, pa sam se spremio kako treba. Mrštite se nešto, rodio na Romaniću. Nije potrebno, molim vas, sve. Kao što znate, završilo na tričarijama. dovraga, ga, koliko samo pijem. Od sam, znate, od samog početka žalio što sudbina nije dala vašoj sestri da se rodi u drugom ili trećem stoljeću naše ere. Pa da bude recimo čerka nekog kneza ili kakvog drugog vladara ili prokonzula u Maloj Aziji, onda bi nesumnjivo bila jedna od onih što su pretrpljale mučenje i da kako da bi se smješkala dok bi joj užarenim kliještima palile prsa. I sama bi se od sebe bila podvrgnula tim mukama. A u četvrtom ili petom stoljeću povukla bi se u egipatsku pustinju i proživjela bi u njoj 30 godina hraneći se korijenjem, zanosom i priviđenjem. Pa ona jedva čeka i traži priliku da se što prije za nekog podvrgne mukama. A kad bi se uskratile te muke, možda bi još kroz prozor skočila. Čuo sam nešto o nekom gospodinu Razumihinu. Kažu da je razbori dečko, o čemu svjedoči njegovo prezime. Valjda je studirao bogosloviju. Neka on sam čuva vašu sestru. Jednom riječju, mislim da, mislim da je to sve dobro shvatio. I držim da mi to služi na čast. Ali onda, to jest u početku našeg poznanstva, Čovjek je uvijek, i sami znate, nekako lako umni i gluplji. Pogrešno gleda. Ne vidi ono pravo. Dobra ga. Zašto je onako lijepa? Nisam ja valjda tome kriv. Jednom riječju, kod mene vam je to počelo od posve neodoljive požude. Abdiota Romanovna je do zla boga čedna. To je nešto neviđeno i nečuveno. Pazite, ovo vam kazujem o vašoj sestri kao činjenicu. Ona je možda i bolesno čedna. Uza svu svoju veliku pamet, i to će je jednom nauditi. Baš smo tada imali jednu sobaricu, neku parašu, crno oku parašu. Nedavno su je bili i dopremili iz drugog sela, da nam bude sobarica. Nikad je prije nisam bio vidio. Vrlo je zgodna, ali nevjerojatno glupa. Udarila je u plač. Nadigla dreku da se orilo cijelo dvorište. Izbio je skandal. Jednom poslije ručka Avdiota Romanovna potražila me samo u aleji u parku i zatražila od mene, sjevajući očima, da ostavim sirotu parašu na miru. To je bio, tako reći, prvi naš razgovor na samu. Ja sam da kako smatrao za čast da udovoljim toj njenoj želji. Potrudio sam se da hinim preneražnost, uzbunjenost, ama jednom riječju nisam loše odigrao svoju ulogu. Zaredali su se sastanci, tajanstveni razgovori, pouke, savjeti, molbe, preklinjanja, pa i suze. Vjerujte mi, bilo je čak i suza. Eto, eto do koje se mjere ponekih djevojaka razvije strast za propagandu. Ja sam, naravno, sve svalio na svoju sudbinu. Pretvarao sam se da žudim i čežem za svjetlošću. A na posljedku sam poslužio najboljim i najopuzdanijim sredstvom za osvajanje ženskih srdaca. Sredstvom koje nikad i nikog neće iznevjeriti i koje djeluju ama baš na sve odreda, bez iznimke. To je poznato sredstvo, laskanje. Ništa na svijetu nije teže od iskrenosti, a ništa nije lakše od laskanja. Ako iskrenosti ima samo jedna stotinka lažne note, odmah nastaje distanca a za njom skandal. A ako je u laskanju i sve do posljednje note lažno, laskanje je svejedno ugodno i ne sluša se bez zadovoljstva. Pa bilo je i zadovoljstvo i grubo, ipak je zadovoljstvo. I koliko god laskanje bilo grubo, u njemu se bar polovica toga čini istinito. I to vrijedi za sve stupnjeve naobrazbe i društvene slojeve. Čak bi i Vestalku mogao zavesti laskanjem, a da o običnim smrtnicima i ne govorimo. moram se smijati kad god se sjetim kako sam jednom zavodio neku gospođu privrženu svom mužu svojoj djeci i svojim vrlinama kako je to bilo zabavno i kako je malo truda trebalo a gospođa je zaista bila kreposna bar na svoj način sva je moja taktika bila u tome što sam svaki čas sa trven padao ničice pred njom čednošću bezočno sam joj laskao i čim bih recimo uspio da joj stisnem ruku ili da joj bar ulovim pogled, prekorio bih samog sebe da sam joj to to Bože silom oteo, da se ona branila, da se toliko branila da zacijelo ne bih nikad ništa postigao, da nisam samo toliko poročan, da ona u svojoj bezazlenosti nije ni naslučivala lukavštinu, pa je nenamjerno tome podlegla ni sam toga ne znajući i ne sanjajući i tako dalje i tako dalje. Jednom riječju postigao sam sve što sam htio. Moja se gospa ostala čvrsto uvjerena da je nedužna i čedna i da izvršava sve svoje dužnosti i obaveze. Te da je posrnula posve slučajno. I da znate kako se naljutila na mene kad sam joj na kraju rekao da je ona po svom iskrenom uvjerenju isto toliko tražila u žitaka koliko i ja. Sirota Marfa Petrovna isto tako nije mogla odoljeti laskanju. I da, da sam samo htio, mogao sam naravno, još za njena života, pripisati cijelu njezinu imovinu na sebe. Ipak, malo previše pijem i prbljam. Nadam se da se nećete naljutiti ne ako sad ovdje spomenem da sam isti takav učinak počeo zapažati i kod Avdjote Romanovne. Ali sam bio glup i nestrpljiv, pa sam sve pokvario dioti Romanovno već se i više puta, a jednom osobito, nikako nije svidio izraz mojih očiju. Hoćete li mi vjerovati? Ukratko, u njima se sve snažije i bezobraznije razbuktavala nekakva vatra, koja je nju plašila i napokon je omrznula. Što da vam pričam? Uglavnom, razišli smo se. Tad sam se opet napravio glupost. Počeo sam vrlo grubo ismijavati svonu njenu propagandu i nastojanje da me preobrati. I opet se paraša pojavila na sceni, ali ne samo ona. Ukratko, nastave pravi pakao. O, da samo vidite Rodione Romaniću, bar jedanput u životu kako vam seka ponekad sjeva u očima. Ništa ne znači ovo što sam sad pijan i što sam evo popio vješt celu čašu vina. Istinu vam govorim. Vjerujte mi da sam sanjao taj njezin pogled. Napokon nisam više mogao podnositi ni šuštanja njezine haljine. Bome sam mislio da će me spopasti padavica. Nikad nisam ni sanjao da bi se mogao tako pomamiti. Ukratko, morao sam se s njom pomiriti, ali je to već bilo nemoguće. I pomislite što sam tad uradio, koliko može čovjeka bijesa glupiti. Nikad nemojte ništa o bijesu poduzimati, rodio ne Romaniću. Računajući da je Avdjota Romanovna zapravo puka sirota, Ah, oprostite, nisam to htio reći, ali zar nije svejedno ako se s time izražava isti pojam? Ukratko, da živi od svojih ruku, da mora uzržavati i majku i vas. Ah, kvragu, opet se mrštite. Odlučio sam joj ponuditi i sve svoje novce. Mogao sam tad prikupiti oko 30.000. tisuća. Samo da pobjegne sa mnom, makar i ovam u Petrograd. Da kako da bih joj odmah zakleo na vječnu ljubav, blažanstvo i tako dalje i tako dalje. Vjerujete li da sam tad bio toliko zataleban da mi je i sama rekla zakolji ili otroj Marfu Petrovnu i uzmi mene za ženu, da bi bio odmah to i učinio. Ali sve se svršilo katastrofom. Kao što već znate, pa možete i same misliti koliko sam se razbijesnio kad sam čuo da je Marfa Petrovna izvukla odnekud iz naftalina onu haljinu fičkalsku lužina i da umalo što nije udesila svadbu, što bi zapravo bilo isto što sam ja nudio Avdjote Romanovna. Nije li tako? Je li da je tako? Primjećujem da ste me nekako vrlo pažljivo počeli slušati. Zanimljiv ste vi, mladić. Svidrigajlov nestripljivo lupi šakom o stol. Vas se je bio zajapurio. Raskonjikov je jasno vidio da je ona čaša ili čaša i pol šampanjaca, što je Svidrigajlov bio popio, pijuckajeći pomalo, Nagutlja je i tekako djelovala na njega, pa je odlučio iskoristiti priliku. Svidrigajlov mu je bio vrlo sumnjiv. E pa sad me zbilja čvrsto uvjeren da ste ovamo doputovali radi moje sestre. Reče Svidrigajlov otvoreno i bez okolišanja. Ne bili ga još više podjari. Ma, hajte, molim vas. Kao da se iznena da trgne Svidrigajlov. Pa rekao sam vam, a osim toga vaša me sestra ne može živa vidjeti. Pa to i vjerujem da ne može, ali nije sad o tome riječ. A vi zbilja vjerujete da ne može. Svidrigajlov priškilji i podrugljivo se osmijehnu. Imate pravo. Ne volim. Me. Ali nemojte nikad dati ruku u vatru za ono što se zbiva između muža i žene. Ili ljubavnika i ljubavnice. Tu svakda ima jedan kutak koji uvijek ostaje cijelom svijetu nepoznat i koji poznaju samo njih dvoje. Vi biste dali ruku u vatru da sam se i ja gadio ovdje oti romanom. Po neki vašim riječima i izrazima, kojima ste se poslužili u ovom svom pričanju, zaključujem da i sada imate neke svoje planove i sasvim neposredne namjere da, ta, da kako nečasne prema Dunji. Šta? Zar ste mi i potkrali take riječi u izraz? Preplaši se na jednom neobično naivno. Ne obazirući se ni najmanje na epitet, prišivem njegovim namjerama. Pa i sad vam se potkrada. Eto, na primjer, čega se sad toliko bojite? Što ste sad na uplašili? Ja da se bojim i plašim. Da se vas plašim. Prije bi trebalo da se vi bojite mene. I kakva je to samo budalaština? U ostalom, podnapio sam se. Vidim i sam. Umalo što se opet nisam izbrbljao. Dobra ga i vino. Hej, daj amo vode, pa zgrabi butelju i ni pet ni šest hitne je kroz prozor. Filip donese vode. Sve su to gluposti, reče Svetrigajlov, namačujući ubrus i stavljajući ga na čelo. Mogao bi vas na jednom, jednom rjednjenom riječu poklobiti i sve vaše sumnje raspršiti. Znate li, na primjer, da se ženi? To ste mi već rekli. Rekao sam vam. Zaboravio sam ali onda vam još nisam mogao ništa pouzdano kazati, jer nisam bio još ni vidio mladojku. Tek sam imao namjeru. E, a sad već imam zaručnicu i sve je gotovo, samo kad ne bih imao nekoliko neodgodivih poslova. Svakako bih vas sad odmah odveo k njima, jer bi vas htio zamoliti za savjet. Uh, kvragu. Imam još svega deset minuta vremena. Pazite, Gledajte na sat. Ali u ostalom da vam ispričam o svojoj ženitbi, jer je to zanimljiva pričica. Naime, na svoj način. Kamo ćete? Opet odlazite? Ne odlazim. Sad više uopće neću otići. Uopće nećete otići. Vidjet ćemo. Odvest ću vas onamo. Kad vam kažem, pokazat ću vam svoju zaručnicu. Samo neću sad, jer uskoro i vi morate otići. Vi ćete desno, a ja lijevo. Poznajete li Reslihovicu? Znate, onu Reslihovicu, kod koje sad stanuje. Čujete li? Ama što mislite? To vam je ona ista o kojoj pričaju da je onu curicu Zimus u vodi. Ama čujete li vi mene? Čujete li? E pa ona. Ona je sve to udesila. Dosadno ti je. Veli, zabavi se malo a ja sam vam čovjek nevesel, mrzovoljan. Vi mislite da sam veseljak? Nisam, nevesel sam. Nikome ne činim ništa, nažal, ali sjedim u zapečku. Ponekad me ne mogu ni po tri dana uvući u razgovor, a ta vam je reslihovica vražija baba. Kaže vam, znate što je smislilo. Računa da će mi ta moja buduća dosaditi, pa ću je ostaviti i otići i da će žena lijepo ostati njoj, pa da će onda ona pustiti u promet. Naime, u našem društvenom sloju, pa i u više. Malo je veli je otac sasvim paraliziran, umirovljeni činovnik, sjedi na slonjaču i već treću godinu ne može nogama ni maknuti. Ima i majku i veli da je mama razborita dama. Sin im negdje u provinciji služi. Ne pomaže uopće roditeljima. Starija im kći udata i ne posjećuje ih. A na brizi imaju još dva nečaka. Nemaju dosta svojih. Zato su iz gimnazije ispisali djevojčicu, svoju najmlađu kćer. Tek će za mjesec dana navršiti 16 godina. Pa će dakle za mjesec dana moći i udati? Za mene, naime. I otišli mi lijepo do njih. Da znate kako je to bilo smiješno. Predstavim se ja, Vlastelin Udovac iz poznatog roda. S dobrim vezama. Imam svoj kapital. Nije važno što je meni 50, a njoj nije još ni 16. Tko će još na to gledati? Inače je primamljivo. Bome primamljivo. Da ste samo vidjeli kako sam razgovarao s tatom i mamom. Vrijedilo bi vam platiti samo da ste me tada mogli vidjeti. I dođe vam mala, poklecne, E pa, možete li zamisliti, još je u kratkoj haljenici, pravi pupoljak, crveni se, rumeni, kao jutarnji rumen, rekli su joj da bome o čemu se radi. Ne znam što vi mislite o ženskim licima, ali za mene je tih 16 godina, te još dječje oči, ta bojažljivost i suze od stida, za mene to više vrijedi od ljepote. Uz to još je lijepa, lijepa kao slika. Svijetla kosica, sva u kovrčicama, kao janjeta, usne punašne, rumene, nožice. Da, to je divota. I tako upoznali se. Ja rekoh da se žurim radi nekih svojih domaćinskih poslova i sutradan, to jest prekjučer, već su nam dali blagoslov. Otad, kad god dođem, ja malu odmah sebi na koljena i više je ne puštam. Ona se rumeni kao jutarnji rumen a ja svaki čas ljubim. Mama je naravno utuljio glavu da sam joj muž i da je to tako red. Jednom riječju, čista uživancija. I možda je ovo moj položaj zaručnički, zbilja ljepši od supružanskog. To vam je ono što se zove priroda i istina. Jednom sam dva, tri puta i porazgovarao s malom. Uopće nije glupa curica, koji put me onako krišom pogledala, a mene sve nešto štrecne. A lice je, znate, kao u Rafaelove Madone. Jer u Sixtinske Madone je upravo fantastično lice. Lice tužne, jurodive. Jeste li je zapazili? E pa eto, tako nešto. Čim su nam dali blagoslov, a ja sutra donesem darova za tisuću i pol rubalja. Nakit od briljana pa nakit od biserja i srebrnu kutijicu za žensku toaletu. Evo, voliku sa svoje kakvim draguljima. Tako da je čak i njoj, toj Madoni, lice zarumjenjalo. Jučer sam je posio sebi na koljena, ali valjda malo previše bezobzirno, jer se sva zajapurila i suze joj udarila na oči, ali neće da ih pokaže iako sva gori. Onda su svi načas izišli iz sobe ostali smo potpuno sami, a ona mi se na jednom obise oko vrata. Prvi put sama od sebe. Zagrle me objema ručicama, ljubi me i kuna mi se da će mi biti poslušna, vjerna i dobra žena. I da će me usrećiti, da će mi posvetiti cijeli svoj život, svaki čas svog života, da će sve, sve žrtvovati za mene, a da sve to želi od mene samo jedino moje poštovanje ništa je više veli, ništa, ništa ne treba, nikakvi darov. Priznajte i sami, čuti takvo priznanje samu od takva šestnastogodišnjaka i Anđela, koji se rumeni od djevojačkog stida i kome su oči pune suza od ushita. Priznajte i sami da je to prilično primamljiv. Je li da je primamljiv? Je li da je to ipak nešto vrijedi? Ipak vrijedi, je li? E pa, e pa čujte. E pa da odemo do moje zaručnice. Samo ne može sad odmah. Ukratko rečeno, upravo ta čudovišna razlika u godinama i na obrazbi izazivala u vama požudu. I začete se zbilja oženiti, pa nego što? Bezuvjetno. Svak samo o sebi vodi brigu, a najveselije živi onaj tko zna najbolje obmanuti sama sebe. A što ste vi tako do grla ogrezli u kreposti? Smilujte mi se, Dragoviću, ja sam čovjek grešnik. Pa ipak ste zbrinuli djecu Katarine Ivanov. Doduše, do duše imali ste zato svojih razloga. Sad mi je sve jasno. Ja inače volim djecu. Mnogo volim djecu. Za će se svidrigajlo. S tim u vezi mogu vam čak ispričati jednu vrlo zanimljivu zgodu koja se još nije ni završila. Već prvog dana, kad sam doputovao, počeo sam ovdje obilaziti koje kakve jazbine Ama naprosto sam sedam godina navalio na njih. Vjerojatno ste primijetili da se ne žurim, da se sastanem sa svojim starim društvom, s nekadašnjim prijateljima i pajdašima i neću ih potražiti dokle god budem mogao biti bez njih. Znate, na selu, kod Marfe Petrovne, do zla Boga su me izmučile uspomene na sva ona tajnovita mjesta i mjestašca, na kojima pravi znanac može svašta naći vrag ih odnio. Puk se obija. Naobraženi mladi ljudi izgaraju od besposlice i neostvarili snovima i tlapnjama. Zatupljuju se teorijama, odnekud su čifuti navrli, zgrču pare, a sve ostalo odalo se razvratu. I ovaj me grad već u prvim satima zapuhnuo svojim poznatim mirisom. Obreo sam se na nekoj takozvanoj pljesnoj večeri, strašna neka jazbina. Ali ja volim takve jazbine, baš kao da su prljave. Pa naravno, kankan, -kan, kakvog nigdje druge nema i kakvog u moje doba nije uopće bilo. Jest, u tome se je napredovalo. Na jednom vidim djevojčica od svojih 13 godina dražesno obučena, pleša s jednim majsterom, drugi joj vizavi, a uza zid na stolcu sjedio je mati. E pa, Možete zamisliti kakav je to bio kankan. Djevojčica je zbunjena, crveni se. Napokon se vrijeđa i udara u plač. Majstor je grabi i počinje vrtjeti i pokazivati kako se pleše. Svi se oko njih valjaju od smijeha i volimo takvim trenucima tu vašu publiku, čak i tu kankansku, kese se i viču. Neka, neka, tako joj i treba što vode djecu ovamo a meni se baš fučka. Nije me briga je li im ta utjeha logička ili nije. Odmah sam nešto sebi mjesto, sio sam do majke i razvezao tome kako sam ja nedavno doputovao. Kako su se svi ti tamo prostaci, kako ne znaju uočiti prave vrijednosti i iskazati dužno poštovanje. Dao sam im na znanje da imam para na bacanje. Ponudio sam da ih odvezem svojom kočijom i odvezao sam ih kući upoznao se s njima stanuju kao podstanari u nekoj sobici nedavno su doputovale kazale su mi da poznanstvo sa mnom mogu i ona i njena čerka držati samo za čast doznao sam da nemaju ni kuće ni kućišta a da su doputovale ne bi li što isposlovovale u nekom nadleštvu ponudim im svoje usluge novce kažu mi da su u došle na tu plesnu večeru Mislili su da se tamo zaista uči plesati. Borim se da im pripomognem odgoju mlada djevojke u učenju francuskog jezika i plesa. One, obje ručke, prihvate moju ponudu. Drže je za čast i evo, i dan danas održavam to poznanstvo. Možemo, ako hoćete, otići i do njih. Samo ne sad odmah. Manite se. Manite se tih svojih ružnih prljavih pričica. Vi razratni, pokvareni bludniče. Eto nam opet Šilera. Eto opet našeg Šilera. Šilera. Gdje se sve vrlina neće ugnjezditi? Znate li da ću vam baš navlaš pričati o ovakvim dogodoštinama? Samo da bih čuo te vaše usklike. To je pravi užitak. Kako i ne bih bio, zar mislite da nisam u ovom trenutku i sam sebi smiješan, promrsi raskonjekov pakosno. Sidrigajlov samo što ne pukne od smijeha. Na posljedku zovne Filipa, plati mu i poče ustajati. E, zbilja sam se napio. Dosta časkanja, reče. Pravi užita. Pa, kako i ne bi uživali, uzvikne Raskonjiko, također ustajući. Kad okorjeli razvratnih priča o takvim pustolovinama, a ima na umu isto tako nekakvu namjeru, da kako da uživa. Pogotovo kad još priča o ovakvim prilikama i ovakvu čovjeku kao što sam ja, to ga još više nadražuje. E pa, ako je tako, odvrati se Drigajlov, čak pomalo začuđeno promatrajući Raskojnikova. Ako je tako, onda ste vi pravi pravcati cinik. U svakom slučaju, imate sve preduvjete da to postanete. Mnogo toga može pojmiti. Mnogo. Ali mnogo toga može i učiniti. A sad dosta. Iskreno mi je žao što smo ovoliko malo razgovarali, ali nećete vi meni pobjeći. Samo malo pričekajte. Svidrigajlov pođe van iz gostionice, a Raskonjikov za njim. ipak nije bio trešten pijen. Samo mu je načas bilo udarilo u glavu, a sad se već više trijeznio. Bio je na nečim ozbiljno zabrinut, nečim neobično važnim, pa se mrštio. Očekivao je očito nešto što ga uzbuđivalo i uznemiravalo. Nekako je u posljednjim minutama naglo promijenio držanje prema Raskonjikovu. Svakog je časa bivao sve grublji i podsmješljiviji prema njemu. Raskonjikov je sve to zapazio te se i sam uzrujao. Svidrigajlo mu je postao vrlo sumnjiv i stoga je nakanio da pođe za njim. Siđoše na pločnik. Vi ćete nadesno, a ja ću nalijevo. Ili možda obratno? Samo zbogom, radosti moja. Biće mi drago da se opet vidimo. I pođe desno prema Sijenskom trgu. Raskonjikov pođe odmah za njim. Što je sad? Uzvikne Svidrigajlov okrećući se. Čini mi se da sam vam rekao. Sad se neću više maknuti od vas. Šta? Oba dvojica zastadoše i zagladaš se kao da mjere jedan drugog. Iz cijelog tog vašeg sutrusnog pričanja, odbrusim u Raskonjikov, pouzdano sam zaključio da ne samo što se niste okanjali svojih nečasnih planova u vezi s mojom sestrom, nego da ste zaokupljeni njima više nego ikad. Znam da je moja sestra jutro primila neko pismo, a vi se sad neprestano vrckali na stolu. Možda ste negdje usput i pronašli kakvu drugu ženu, ali to ništa ne znači želim se osobno uvjeriti teško da je raskonjikov i sam mogao odrediti što zapravo hoće i o čemu se to točno želi osobno uvjeriti a tako a kako bi bilo da zovnem policiju zovi opet su stajali tako oko jedne minute jedan naspram drugog Na naposljetku se svidrigajlov izmjenio lice pošto se uvjerio da se raskonjikov nije uplašio njegove prijetnje na jednom zauze sasvim vedro i prijateljsko držanje. Takvi ste vi dakle. Ja namjerno nisam potezao razgovor u vaš slučaj. Iako me naravno muči radoznalost. To je nešto fantastično. To sam ostavio za drugi put. Ali i vi biste zbilja bili kadri i mrtvaca razdražiti. Pa dobro, hajdemo. Ali vam unaprijed kažem da ću samo svratiti kući da uzmem nešto novaca. A onda ću zaključati stan, uzeti fjaker i otići na cijelu večer na otoke. A pa kuda ćete onda sa mnom? Zasad s vama u stan, ali ne k vama, nego k Sofije da se ispričam što nisam došao na sprovod. Kako vas volja, samo Sofije Simeonovne nema kod kuće. Odvela je djecu k jednoj dami, jednoj uglednoj staroj dami, moje poznanici koja vodi nekakva sirotišta. Ja sam očarao tu damu time što sam uplatio kod nje za uzdržavanje sve troje nejačadi. A uz to sam priložio nešto novaca za sirotišta. Na kraju sam joj ispričao životni put Sofije Semjonom. Sve do tančine. Ništa joj nisam zatajio. To je ostavilo na nju neopisiv dojam. Eto, zato je Sofija Semljonovna pozvana da dođe još danas ravno u hotel gdje je ta moja dama privremeno odsjela nakon povratka sladanja. Nije važno, ipak ću svratiti, kako hoćete. Samo ja ne idem s vama. Baš me briga. Eto, samo što nismo stigli. Nego, uvjeren sam da ste zato tako sumnjičavi prema meni što sam imao previše obzira da vas do sad nisam uznemiravao nikakvim zapitkivanjem. Razumijete me? To vam se valjda učinilo neobičnim. Kladio bi se da je tako. E pa, kako da onda čovjek nakon toga ima još nekih obzira? I da prisluškuje na vratima. A, na to pucate, nasmije se trigalo. Pa i začudio bih se kad nakon svega ne bi to popratili nekom svojom napomenu. Iako sam ponešto shvatio od onog što ste onda tamo, uprskali i sami ispričali Sofiju Semjonovnoj. Ipak, što to znači? Možda je mene već pregazilo vrijeme, pa ništa više neću moći shvatiti. Objasnite mi zaboga, dragi moj, prosvijetlite me. Upoznajte me s najnovim idejama. Ništa vi niste mogli čuti. Samo lažete. Ma, ne mislim ja na ono. Ne mislim ja na ono, iako sam inače ponešto i čuo, nego na to kako neprestano uzdišete te uzdišete. Šiler se u vama svaki čas pobuni. A onda mi još kažete, neka ne prisluškujem na vratima. Ako je tako, idite prijaviti vlastima da sam vas eto, tako i tako, da se to dogodilo da se dogodio mali peh, u teoriji vam potkrala sitna pogreška. Ako ste pak uvjereni da se ne smijete prisluškivati na vratima, a da se babe mogu slobodno mlatiti čime god stigneš radi vlastitog zadovoljstva, onda otputujte što prije kud god u Ameriku. Bježite, mladiću. Možda još imate vremena. Iskreno vam velim. Nemate novaca? Da ću vam ja za put. Nije mi to ni na kraj pameti presječe ga Raskonjikov gadljivu riječ. Razumijem, nemojte se uostalom zamarati, ne morate mi mnogo govoriti ako ne želite. Razumijem, kako su vas pitanja zaokupila, moralna je li, građanske li i ljudske dužnosti? A vi njih lijepo na stranu, što će vam sad to? Zar zato što ste još građani ni čovjek? Ali ako je tako, onda se niste morali ni petljati u to. Čemu sve te prihvaćanje ničega? Što nije uopće za vas? Pa ustrijelili ste se onda. Što? Ne da vam se. Čini mi se da me baš sad želite naljutiti kako bi vas pustio na miru. E, baš ste neki čudak. Pa evo, već smo stigli. Mone vas lijepo. I nastubište. Eto, vidite, tu su vrata Sofije Gledajte, nema nikog. Ne vjerujete? Pitajte kod Kapernaumovih. Kod njih ostavlja ključ. Evo i nje, madam. Šta? Nagluha je. Otišla? Kamo? Eto. Jeste li sad čuli? Nema je i neće se vratiti. Možda, možda čak do kasne uvečer. E, a sad idemo do mene. Htjeli ste valjda i do mene? E pa evo nas i kod mene. Madam. Madam Reslih nije kod kuće. To je žena vječete u poslu, ali je dobra žena. Vjerujte mi, možda bi i vama mogla dobro doći kad biste bili malka razumniji. E pa evo, izvolite pogledati. Uzimam iz pisačeg stola ovu petstotnu obveznicu. Evo, vidite koliko ih još imam. Nju ću danas unovčiti u mjenjačici. Eto, jeste li vidjeli? Ne smije više tratiti vrijeme pisač stol zaključavam, stan zaključavam i ovo nas opet na stubištu. E pa, hoćete li da uzmemo fijaker? Jer ja idem na otoke. Hoćete li da se malo provozate? Evo, odvešću se ovom kočijom do Jelagina. Idete li sa mnom? Ne idete. Odustajete. Pa da se provozamo svejedno. Kao da će kiša, ali ne smeta. Spustit ćemo krov. Svidrigajlov je već sjedio u koči. Raskonjikov je zaključio da su njegove sumnje, bar u ovom trenutku, neosnovane. Ne odgovorivši mu ni riječ, okrene se i pođe natrag, prema Sijenskom trgu. Da se samo jednom putem osvrnuo, vidio bi kako se Svidrigajlov nije odvezao ni sto koraka dalje i kako je platio fjakeristu i sišao na pločnik. Ali Raskonjikov ništa više nije mogao vidjeti, jer se zamakao za ugal. Snažno ga je gađenje otiralo što dalje od Svidrigajlova. Kako sam se mogao jednog trenutka nadati čemu od tog grubog zlikovca, od tog pokvarenog bludnika i hulje, i nehotice uzvikne. Istina je da je to svoje mišljenje izrikao suviše brzo pleto i lako umno. Bilo je, bilo je to nešto u Svidrigajlova što mu najmanju ruku pridovalo bar kakvu takvu originalnost, ako ne i tajanstvenost. Što se pak tiče sestre, Raskonjikov je ostao čvrsto uvjeren da se Drigajlov neće ostaviti taj na miru. Ali već mu je bio preteško i nepodnošljivo svemu tome razmišljati i premišljati. Kad je ostao sam, utonuo je, kao i obično, već iza dvadeseta koraka u duboku zamišljenost. Popevši se na most, zastaju uz ogradu i zagledao se u vodu. Međutim, malo dalje, malo dalje od njega stajala je Abdiota Romanova. Susreo bi se s njom dok se penjao na most, ali je prošao mirno nje, a da nije ni prepoznao. Dunječka ga još nikad nije bila srela takvog na ulici, pa se iznenadjela i što više prestravila. Stajala je i nije znala bilo ga zovnula ili ne bi. Na jednom opazi Svidrigajlova kako se žurno približava od Sijenskog trga, ali kao da se približavao kradom i oprezno. Nije se popeo na most, nego je zastao po strani na pločniku, pazaći se dobro da ga Raskonjikov ne primijeti. Dunju je već bio opazio i počeo je rukama davati nekakve znakove. Njoj se učini da je moli neka ne zove brata, neka ga ostavi na miru i neka dođe do njega. Dunja tako i učini. Polagano obiđe brata i priđe Svidrigajlov. Hajdemo brže odavde, šapne je Svidrigajlov. Ne bih htio da Rodion Romanić zna za naš sastanak. Moram vam reći da sam sjedio s njim ne, nedaleko odavde, u jednoj gustionici, gdje me on sam bio potražio. Jedva sam ga se otresao. Doznao je nekako za pismo koje sam vam poslao i sad nešto sumnja. Niste mu valjda vi rekli za pismo. Ako niste vi, tko je onda? Evo, već smo zamakli za ugao, upadnja budunja u riječi i sad nas moj brat više ne može vidjeti. Da znate da ne idem dalje s vama. Recite mi sve ovdje. Sve se to može i na ulici ispričati. Prvo, to se nikad ne može na ulici ispričati. Drugo, morate čuti i Sofiju Sjemionov. Treće, pokazat ću vam i neke dokumente. Najposlije, ako nećete da dođete do mene, onda vam neću uopće ništa objašnjavati i odmah odlazim. Uz to vas molim, da ne zaboraviti da je neobično zanimljiva tajna vašeg obožavanog brace isključivo u mojim rukama. Dunja neodlučno zastane i proburazi Svitrigajlova pogleda. Što se bojite? Pripomene on mirno. Grad nije selo, pa i na selu se više vi naudili meni nego ja vama. A ovdje? A znate li za ovo sad Sofija Semjonovna? Ne znam. Nisam joj rekao ni riječ. Nisam baš siguran. Nije li kod kuće? Ali vjerojatno jest. Danas je se hranjala mačehu, pa je nije do posjeta. Zasad ne želim nikome govoriti o tome. Pa po se pomalo kajem što sam vam se javio. Tu je najmanja neopreznost, isto što i prijava. Ja stanujem evo ovdje, u ovoj kući. Evo, stigli smo. Evo, ovo je naš kuća On me dobro poznaje. Evo, vidite kako nas pozdravlja. Vidite da dolazim s jednom damom već je naravno zapasio vaše lice, a to je dobro za vas ako se baš bojite i sumnjate u mene. Oprostite što vam ovako grubo govorim. Ja sam ovdje podstanar. Sofija Semjonovna stanuje odmah do mene. Isto je tako podstanarka. Cijeli je taj kad za iznajemljen. Pa što onda imate bojati ako ste takvo dijete? Zar sam zbilja tako strašan? Svidrigajlovo se lice razvuče u milostiv smiješak, iako mu nije više bilo do smiješkanja. Srce mu je lupalo, a dah zastaja u prsima. Navlaš je govorio malo glasnije, ne bi li prikrio uzbuđenje koje ga je sve više obuzimalo. Ali Dunja nije zapazila to njegovo posebno uzbuđenje, jer su je bile rasrdile njegove riječi da ga se boji kao kakvo dijete i da je tako strašan. Znam do duše da ste čovjek, bez časti, ali vas nimalo se ne bojim. Idite vi prvi reče mu naoko mirno, iako bijaše vrlo bljeda. Svidrigajlov zastane pred sonjenim vratima. Dopustite da vidim je li kod kuće. Nije, nemamo sreće, ali znam da će stići svakog časa. Ako je već otišla, onda je mogla otići samo do jedne dame radi one svoje siročadi. Umrla im je majka. Ja sam se tu upleo i pomogao koliko sam god mogao. Ako Sofija Semjonovna ne dođe u roku od deset minuta, poslaću je samu k vama. Ako hoćete još danas, e pa evo i mog stana. Tu su moje dvije sobe. Tu, iza tih vrata, stanuje moja gazdarica, gospođa Reslih. A sada pogledajte ovamo, da vam kažem svoje glavne dokaze. Iz moje spavaonice, evo ova vrata vode u dvije posve prazne sobe, koje se izdaju pod najam. Evo ih. Ovo morate pogledati malo bolje. Svidrigajlov je stanovao u dvije prilično prostrane namještene sobe. Dunjačka se nepovjerljivo osvrtala, ali nije zapazila ništa osobito, ni na pokučstvu, ni u rasporedu tih soba, iako se moglo koješta primijetiti. Na primjer, da se Svidrigajlovljev stan nalazi tako reći između dva, gotovo posvene na stana. K njemu se nije ulazilo ravno iz hodnika, nego kroz dvije gazdaričine gotovo prazne sobe. U svojoj spavačoj sobi Svidrigajlov otključa jedna vrata i pokaza dunjački prazan stan koji izdavao se pod najam. Dunjačka zastane na pragu, ne što je Svidrigajlov pozvao da vidi, ali se on požiri da je razjasni. Evo, pogledajte ovamo. U ovu drugu veliku sobu. Pazite na ova vrata. Zaključane su. Uz ova vrata, evo, stoji stolac, samo jedan stolac u oba dvije sobe. To sam ga i ja donio ovamo i stana, da mi bi bilo zgodnije slušati. Eto tu, odmah iza tih vrata, nalazi se stol Sofije Semjonovne. Tamo je ona sjedila i razgovarala s Rodionom Romanićem. A ja vam ovdje sjedio na stolcu i prosluškivao dvije večere zareda. Svaki put po dva, tri sata. Pa sam valjda mogao nešto i doznati. Što vi mislite? Prisluškivali ste? Jesam. Prisluškivao sam. A sad hajdemo u moj stan. Ovdje nemamo nigdje sjesti. I odvede Avdiote Romanovnu opet u onu svoju prvu sobu, koja mu je služila kao salon i ponudio je da sjedne na stolac. On sjede za drugi kraj stola, najmanje dva metra od nje, ali mu je u očima već zacijelo gori onaj isti plamen koji je nekad bio onako uplašio Dunječku. Ona se lecne još jednom nepovjerljivo pogleda oko sebe. Ta je njena gesta bila nehotična, jer očito nije željela pokazati nepovjerenje. Napokon nju je ipak iznenadila izoliranost svidrigaloljeva stana. Htjela ga je upitati je li bar gazdarica kod kuće, ali ga nije upitala. Iz ponosa. U je srce morila i druga, neusporedivo veća muka od straha za sebe. Bila je zaista na grdnim mukama. Eto vam vašeg pisma poče ona, stavljajući pismo na stol. Zar je zbilja istina to što pišete? Vi tu natucate nešto o zločinu koje je to Bože izvršio moj brat. Sasvim jasno natucate. Nemojte sad izvlačiti. Znajte da sam već i prije bila čula za tu glupu priču i da ni najmanje ne vjerujem u nju. To je gnjusna i smiješna sumnja. Znam njezin historija. Zato je tako izmišljena. Vi ne možete imati nikakvih dokaza, a obećali ste da ćete mi sve dokazati. Govorite dakle, ali unaprijed znajte da vam ne vjerujem. Ne vjerujem. Dunjačka je sve to izgovorila brzo rečicom, užurbano i na časak joj rumenilo oblije lice. Ako ne vjerujete, ako ste onda se odvažali doći sami ovamo k meni, zašto ste došli? Iz pukera radoznalosti? Nemojte me mučiti. Govorite, govorite. Valja priznati da ste hrabra djevojka. Boga mi sam mislio da ćete zamoliti gospodina Razumihina da vas dobrati ovamo. Ali njega nije bilo uz vas, ni u vašoj blizini. Dobro sam gleda. To je smijeno od vas. Htjeli ste dakle poštijediti Rodiona Romanića. U ostalom, kod vas je sve božanstveno. A što se tiče vašeg brata, što da vam kažem? I sami ste ga malo prije vidjeli. Kako vam se čini? Ne zasnivate valjda samo na tome svoju sumnju. Ne, ne na tome, nego na njegovim vlastitim riječima. Eto, dvije večeri za redom dolazi ovamo, k Sofi Semjonovne. Pokazao sam vam gdje su sjedjeli. Sve joj je ispovjedio. On je ubojica. Ubio je staru činovničku udovicu, lihvarku, kod koje je i sam bio zalagao stvari. Ubio je njezinu sestru, preprodavačicu, po imenu Lizavetu, koja je iznenada bila naišla kad ju je sestru ubio. Oba dvije je ubio sjekirom koji je bio ponio sa sobom. Ubio ih je da ih opljačka i opljačkao ih je. Uzeo je novce i koje kakve stvari. Sve je to samo od riječi do riječi ispričao Sofi semjonom koja je jedina znala za tu njegovu tajnu, ali u ubojstvu nije sudjelovan ni riječu ni dijela. Nego se naprotiv zgrozila isto tako kao sad vi. Budite bez brig, ona ga neće izdati. Ali to ne može biti. Promrmlja Dunjačka blijedim, obamrnim usnama, jedva je disala. Ne može biti, nema nikakvog, ni najmanjeg razloga, nikakvog povoda. To je laž, laž, pljačka. To je jedini razlog, uzo je novce i stvari nije se doduše prema vlastitom priznanju okoristio ni novcem ni stvarima nego ih je spremio nekamo pod neki kamen gdje još i sad leže ali to je samo zato što se nije usudio ukoristiti svojim plijenom ma kako bi on mogao ukrasti i opljačkati kako bi uopće mogao pomisliti na takvo nešto vikne dunja i skoči sa stolca pa i vi ga poznajete vidjeli ste ga zar bi on mogao biti lopov baš kao da je preklinjala Svidrigajlova. Zaboravila je na svaki strah. Tu vam, Avdjota Romanovna, ima na tisuće i milijune kombinacije mogućnosti. Kradljevac krade, ali dobro zna da je hulja. Međutim, čuo sam nedavno za nekog poštenog čovjeka kako je robio poštu. Tko bi ga znao? Možda je zaista mislio da je učinio dobro djelo. Da kako da ne bih nija u ovom povjerovao a ni da sam čuo iz druge ruke. Ali sam sam svojim rođenim ušima povjerovao. On je Sofiju Semjonovnoj iznio i svoje razloge. Ona nije u prvi mah ni svojim ušima povjerovala, ali očima napokon povjerovala. Rođenim očima. Pa to je sve sam ispričao. A koji su to razlozi? To vam je duga priča, Avdjota Romanovna. Posredi Kako da vam kažem, vrsna teorija. Ona ista prema kojoj ja, recimo, držim da je pojedinačni zločin dopušten, ako je glavni cilj, ako je glavni cilj valjan. Jedno jedino zlo nasoprot sto dobrih djela. Pa kako i ne bih sposobno i pretjerano ambicioznom mladiću bilo krivo kad zna da bi mu, na primjer, svega 3000 rubalja mogli iz temelja promijeniti karijeru, sav budući životni cilj, a on nema njih triju tisuća dodajte još tome razdražljivost od gladovanja od tijesna sobička od dronjaka što ih nosi od jasne spoznaje o svom krasnom društvenom položaju a ujedno i o položaju svoje sestre i majke a najviše od svega taština oholost oholost i taština uza sve druge tko zna možda i dobre karakterne osobine pa nemojte molim vas mislim da ga je možda krivi u ostalom, baš me briga. I razvio još jednu svoju malu teoriju. Nije ne ni loša ta teorija, prema kojoj se ljudi, znate, dijele na materijal i na posebne ljude, to jest na one koji su na takvoj visini da za njih ne vrijede zakoni, nego naprotiv, oni sami propisuju zakone ostalim ljudima, tom materijalu, tom smeću. Nije ni loša ta teorija. Teorija kao i svaka druga. Napoleon ga je strašno zanio. To jest, ga je zapravo to što se mnogi genijalni ljudi nisu obazirali na pojedinačna zla, što su prelazili preko njih i bez razmišljanja. Čini se da je uobrazio sebi da je on genijalan. To jest, bio je bar u to neko vrijeme uvjeren. Mnogo ga je mučila, pa i sad ga još muči. Muči ga pomisao da je znao izmisliti teoriju, ali da nije bio kadar svladati zapreke bez razmišljanja, pa da prema tome nije genijalan čovjek. E, to je već za tašta mladića poniženje, pogotovo u ovo naše doba. A grižnja savjest? I vi mu dakle poričete svaki moralni osjećaj. Pa zar je on takav? Ah, avdiota Romanovna. Sad se sve to poremetilo, ali ni inače nije bilo u bog zna kakvom redu. Rusi su uopće Avdjota Romanovna ljudi široke naravi, kao što im je zemlja široka. I neobično su skloni fantastici, neredu, ali ne valja kad je čovjek široke naravi, a nije osobito genijalan. Sjećate li se koliko smo se isto ovako i u ovoj istoj temi nas dvoje napričali sjedeći na večer, uvijek poslije večere na terasi? Još ste vi mene korili upravo zbog te širine? Tko zna, možda je on, baš u isto vrijeme dok smo mi u tome razgovarali, ovdje ležao i premišljao o svom naumu. Jer kad nas ovdje, Avdjota Ramanovna, u obrazovnom društvu ima, nema nekih svetih tradicija, jedino ako ih tko sam sebi iz knjiga izvuče ili iz ljetopisa što god ne preuzme, ali to su vam uglavnom učeni ljudi. I znate, sve nekak zvekani tako da i svjetski čovjek čak i stidi uostalom moje nazore općenito poznajete ja ama baš nikog ne krivim ja sam besposličar i pri tome ostaje. ali o tome smo već više puta razgovarali čak sam imao sreću da se zanimate za moja mišljenja neobično ste blijedi abotaroma znam znam ja za tu njegovu teoriju Pročitala sam u jednom časopisu njegov članak o ljudima kojima je sve dopušteno. Donio mi je Razumihin taj časopis. Gospodin Razumihin, članak vašeg brata, u časopisu, zar postoji takav članak? Nisam znao. E pa, to mora da je zanimljivo. Ali kamo ćete, Avdjota Romanovna? Htjela bih porazgovarati sa Sofijom Simjonovnom izusti Dunjačka slabašnim glasom. Kako se može doći do nje? Možda je već stigla. Htjela bih svakako sad odmah porazgovarati s njom. Neka mi i ona. A Djota Romanovna nije mogla dovršiti. Jednostavno je se da presjekao. Sofija Semjonovna se neće vratiti sve do navečer. Bar je tako mislim. Morala je doći vrlo brzo. Ali kad nije, onda će se vratiti vrlo kasno. A tako, Dakle, lažeš? Vidim sad. Vidim da si lagao. Stalno si lagao. Ne vjerujem ti. Ne vjerujem. Poviče dunječka, raspomamljeno, posve izgubivši glavu. Gotovo obeznanjena klona na stolac koju je brže bolje podmetno svidrigajlo. Avdijota Romanovna, što vam je? Saberite se. Evo vam vode. Otpite malo poprska je vodom. Dunjačka se prene i sabere. Strašno je potreslo. Promrmlja se Drigajlov zase na mrgođe. Avdjota Romanovna, smirite se. Ne zaboravite da on ima prijatelja. izvući ćemo ga. Spasi ćemo ga. Hoćete li da ga prebacimo u inozemstvo? Ja imam novaca. Za tri dana pribavit ću mu putnu kartu. A što se ubojstva tiče, još će on učiniti mnogo dobrih dijela i sve će to popraviti. Smirite se. Može još postati i velik čovjek. Kako vam je? Kako se osjećate? Zlobniče. Još se podsmjehujete. Pustite me. Kamo ćete? Do njega. Idem do njega. Gdje je on? Znate li gdje je? Zašto su ova vrata zaključana? Na ova smo vrata ušli a sad su zaključana. Kad ste ih brže zaključali? Pa nismo valjda mogli vikati da ori po svim sobama ono o čemu smo ovdje razgovarali. Uopće se ne podsmjehujem, samo mi je dojadilo govoriti takvim tomu. Ama, kamo ćete sad vi? Kuda ćete takvi? Ili da ga možda ne želite prijaviti? Samo ćete ga razbijesniti, pa će se sam prijaviti. Znajte da ga već prati, da smo već ušli u trag. Samo ćete ga odati. Pričekajte malo, malo prije sam razgovarao s njim, još ga možemo spasiti. Pričekajte malo, sjedite, pa da zajedno porazmislimo. Radi toga sam vas i pozvao da porazgovaramo o tome u četiri oka i da u svemu dobro porazmislimo. Ama sjednite već jednom. Kako ga vi to možete spasiti? Zar se još može spasiti? Dunja sjede. Sedrigalov sjede dunje. Sve to stoji do vas. Do vas, samo do vas, počeo on gotovo šapato. Sjevajući očima, zapinjući i što više, ne izgovarajući do kraja riječi od uzbuđenja. Duljan se u strahu odmakne od njega. I on je sav drhtao. Vi, samo jedna vaša riječ i on će se spaziti. Ja, ja ću ga spaziti. Ja imam novaca i prijatelja. Odmah ću ga otpremiti izvadit ću mu pasoš dva pasoša jedan za njega drugi za sebe ja imam prijatelja a poznajem je neke poslovne ljude hoćete li izvadit ću i za vas pasoš i za vašu majku ma što će vam onaj razumihin ja vas isto tako volim beskrajno vas volim dajte da vam poljubim krajića haljine dajte ne mogu slušati kako šušti. Recite mi samo, učini to i to i učinit ću. Sve ću učiniti i nemoguće ću učiniti. U što god vi vjerujete, u to ću i ja vjerovati. Sve, sve ću učiniti. Nemojte, nemojte me tako gledati. Zar ne znate da me ubijate? Počinjao je već i bulazniti. Odjednom ga nešto spopade, baš kao da mu iznenada u glavu udari. Dunjačka skoči i pohrli do vrata. Otvorite, otvorite. Vikala je kroz vrata, dozivajući nekog. Ma otvorite, zar zbilja tu nema nikog? Svidrigajlov ustane i pribere se. Na usnama, što su mu još podrhtavale, polako se ocrta pakostan i podrugljiv smiješak. Nema nikog kod kuće, reče tihim i odmjerenim glasom. Gazdarica je otišla, ne vrijedi vam uopće vikati, samo se uzlad uzrujavati. A gdje je ključ? Otvori mi odmah vrata, odmah huljo jedna. Izgubio sam ključ i ne mogu ga naći. A, ovo je dakle nasilje, uzvikne Dunja. Probljedi kao krpa i odjuri u kut. Jer se brže bolje zakloni stoličem što je se našao pri ruci. Nije vikala, ali se upila očima u svog mučitelja i budno pazila na svaki njegov pokret. Ni Svidrigajlov se nije micao s mjesta stajao je sučelice njoj na drugu kraju sobe. Čak je za gospodario sobom, bar na oko, ali u licu bio jednako blijed. Podrugljiv mu smiješak neprestano titrao na uslama. Kažete nasilje, Avdjota Romanom. Ako je nasilje, onda možete sami zaključiti da sam poduzeo stanovite mjere. Sofija Semjonovna nije kod kuće, a Kapernaumovi su daleko i za pet zaključenih soba. Najposlije, ja sam najmanje dva puta jači od vas. Osim toga, nemam se čega bojati, jer se ni poslije nećete moći nikome požaliti. Nećete valjda izdati rođenog brata. Pa i nitko vam ne bi povjerovao, jer iz kojeg bi razloga djevojka sama došla u stan čovjeku samcu. Dakle, sve kad biste i brata žrtvovali, ništa ne biste s time dokazali. Nasilje je vrlo teško dokazati, Amdjota romano Hudo jedna, ogorčeno šapne dunje. Neka vam bude, ali znajte da sam vam ovo iznio tek kao pretpostavku. Po mom osobnom uvjerenju imate potpuno pravo. Nasilje je odvratno. Htio sam reći samo da se ne biste nimalo ogriješili o svoju savjest, kad biste čak, biste čak i poželjeli da spasite brata dragovoj, kao što sam vam predlagao. Naprosto, naprosto biste dakle, pokorali prilikama, pa najposlije sili ako već ne možemo bez te riječi. Razmislite malo o tome. Sudbina vašeg brata i vaše majke je u vašim rukama. Ja ću vam biti rob do kraja života. Evo, ovdje ću pričekati. Svidrigajlov sjede na divan, otprilike na osam koraka u dunje. Ona nije više ni najmanje sumnjala da je on nepokolebljiv u svojoj odluci. Osim toga, dobro ga je poznavala. Na jednom dunje izvadi iz džepa revolver, Zapne ga i spusti ruku s revolvera na stolič. Svitrigajlov skoči kao oparen. Aha, tako dakle, uzvikne začuđeno, ali se pahosno osmije. E pa, to potpuno mijenja situaciju. Time mi samo olakšavate posao, avdjota Romanovna. Ali, otkud vama taj revolver? Da nije od gospodina Razumihina? Oho, pa to je moj revolver. To je moj stari znanac. Koliko sam ga samo onda tražio. Ipak nisu dakle propali uzalud oni satovi izgađanja koji sam imao čast da vam dajem na selu. Nije ovo tvoj revolver, nego Marfe Petrovne, koju si ti zlikovče ubio. Nisi ti imao ničeg svog u njezinoj kući. Uzela sam ga kad sam naslutila što si sve kadar učiniti. Samo za korakni prema meni kunem se da ću te ubiti. Dunja je bila izbezumljena. Revolver je držala uperan u njega. A vaš brat? Pitam vas iz puke radoznalosti, reče se Vdrigajlov, stojeći sve jednako na mjestu. Prijavi ga ako hoćeš. Ne koraka bliže. Ni makac. Pucaću. Ženu si svoju otrovao. Zna. I ti si ubojica. Jeste li sigurni da sam otrovao Marfu Petrovnu? Jesi. Sam si mi to nagovijestio. Govorio si mi o otrovu. Znam da si išao da ga kupiš. Imao si ga spremnog. To je svakako tvoje maslo. Huljo jedna. Kad bi to i bila istina, bilo bi opet samo radi tebe. Ipak si ti bila razlog svemu. Lažeš. Ja sam tebe oduvijek mrzila. Oduvijek Eha, djota Romanovna. Valjda se zaboravili kako ste u žaru svoje propagande već popuštali i topili se. Vidio sam vam po očima. Sjećate li se? Bilo je to uvečer. Na mjesečini. Lažeš. Dunji oči sjevnuš od bijesa. Lažeš, klevetniče. Lažem? Pa dobro, neka lažem. Slagao sam. Pred ženama se ne smije tako nešto ni spominjati. Podsmjehne se. Znam. Znam da ćeš opaliti. Zvijerko preljepa. Pa hajde, pucaj. Dunja digne revolver. Mrtvački bljeda. Dunja joj usna uzdrhtala. Sjevala je svojim krupnim crnim očima kao živom vatrom i gledala ga. Spremna na sve. Vrebajući i čekajući da se sama makne. Nikad je on još nije vidio tako lijepu. Vatra što je sjenula iz očiju, u časak dok je dizala revolver, baš kao da ga je opržila i srce mu se bolno stegne. Zakorači i odjekne pucanj. Tane mu očeše kosu i zabije se u zid iza njega. On zastane i tiho se nasmije. Ubola me osica. Ravno u glavu cilja. Što je ovo? Krv. Izvadi rupčić da obriše krv što mu je u sasvim tankom lazu curila niz desnu sljepočnicu. Vjerojatno mu je tane tek malčice okrznilo kožu na lubanji. Dunja spusti revolver gledajući Svidrigajlova, ne toliko u strahu koliko u nekakvoj uznevjerenoj nedoumici. Kao da ni sama više nije bila čista što je učinila i što se to zbiva oko nje. A što ćete? promašili ste. Pucaj opet. Pričekat ću. Tiho, Svidrigajlov sve jednako se smješkajući, ali nekako sumorno. Inače bih, inače bih mogao zgrabiti još prije nego što ga zategnete. Dunječka uzdrhti. Brzo zapne revolver i opet ga digne. Pustite me, reče zdvojno. Kune vam se da ću opet pucati. Ja ću vas, ja ću vas ubiti. Pa nego šta? Sa tri koraka morate me ubiti. Ali ako me ne ubijete, onda on sjevne očima i priđe još na dva koraka bliže. Dunječka op odapne, ali revolver zataj. Niste ga dobro napunili, ali nije važno. Imate još jednu kapsulu. Namjestite je. Pričekat ću. Stavio je pred njom na dva koraka. Čekao i gledao. Gledao divlje i odlučno. Užagrenim, strastvenim i teškim pogledom. Dunja shvati da će on prije poginuti nego je pustiti i naravno ubiće ga sad sa dva koraka. Na jednom ona baci revolver. Bacili ste ga, reče Svetrigajlov čudu i odahne, kao da mu je neki teret pao sa srca. A možda to i nije bio samo teret smrtnog straha. Teško da je osjećaj straha u tom trenutku. je to izbavljenje od nekog drugog, bolnijeg i sumornijeg osjećaja koji ni on sam ne bih mogao pravo odrediti. Priđe dunji i polako je obujmi oko struka. Ona se nije opirala, ali je sva treperila, kao lis na grani, i motrila ga umolnim pogledom. On zausti da je nešto rekne, ali mu se usne samo iskriviše. Nije mogao ni riječ izgovoriti. Pusti me, umolno će Dunja. Svidrigajlov uzdrhti. To ti nije više bilo izrečeno kao ono malo prije. Ne voliš me dakle, tiho je priupita. Dunja niječno odmahne glavu. I, I ne bih mogla, nikad, prošat će zdvojno. Nikad, šapne Dunja. Prođe trenutak užasne njeme borbe u svidrigajlovljevoj duši. Motriju je Dunju neopisivim pogledom. Naglo povuče ruku, okrene se, brzo ode do prozora i stane pred njega. Prođe još trenutak. Evo vam ključ. Pa izvadi ključ iz lijevog džepa na kaputu i metne ga iza sebe na stol, ne gledajući dunju i ne osvrčujući se na nju. Uzmite ga i idite što prije. I dalje je uporno gledao kroz prozor. Dunja priđe stolu da uzme ključ. Brže, brže! Ponovo će svidrigajlo, sve jednako se nemičući, niti se osvrčići ali je u tom brže očito zazvučao nekakav strašan ton. Dunja pojmi što on znači. Zgravi ključ, pohrli do vrata, brže ih od ključa i izleti iz sobe. Ubrzo istrči kao sumanuta, ne znajući za sebe, na kanal i potrči prema mostu. Svidrigajlov stajaši još 3-4 minute pokraj prozora. Na posljedku se polako okrene, obazre se, i lagalno prijeđe dlanom preko čela. Lice mu se iskrivi od čudna osmijeha, Jadnog, tužnog i slabašnog osmjeha. Osmiha punog očaja. Uprlja dlan krvlju koja se već bila zgrušala. Pogleda srdito krv. Pa namoči ubrus i otare njime sljepočnicu. Odjednom spazi revolver koji je Dunja bila odbacila čak do vrata. Pogleda ga i razgleda. Pijaše to malen, džepni, starinski revolver na tri metka. U njemu su bila ostala još dva naboja i jedna kapsul. Još se jedanput moglo ispaliti iz njega. Porazmisli, strpa revolver u džep, uze šešir i iziđe.